Pozdrav ljudi, nadam se da ste dobro, dobrodošli na kanal Bez dlake na glavi i dobrodošli u još jedan razgovor. Preko puta mene danas je kolumnist portala Logično, Velimir Ponoš. Velimire, dobro mi došao na kanal. Hvala tebi na pozivu i pozdrav svim gledateljima kanala Bez dlake na glavi. Svega se događa danas u svijetu, možemo početi zapravo od bilo koje teme jer uvijek će nas nekako put dovesti na jednu temu otprilike. Pa ajmo odmah početi u glavu. Digitalizacija. Mali samo uvod. Imali smo primjerice one C potvrde krajem 2021. godine. One su ipak nakon nekog malog revolta i nekog bunta nekako su povučene, makar je ispalo tako. A sad na mala vrata dolazi digitalna putovnica, digitalna zdravstvena i sve se više spominje digitalni novac. Pa evo, raspali gdje god misliš da bi i kako bi trebao raspaliti za početak. Da, događa se sve i događa se sve istovremeno i sve odjednom. Pri čemu je u tom velikom resetu cijelog društva i cijele ljudske vrste i cijele prirode u konačnici digitalizacija je jedan od ključnih alata. Naime, prvo da razbijemo famu oko riječi digitalizacija gdje će nam sustav prikazivati tu riječ kao da je to za naše dobro, pa će nam reći da ćemo moći, ne znam, preko sustava digitalizacije izvaditi svoj vlasnički list ili ćemo moći obaviti nekakvu transakciju da ostanemo doma u fotelji. To su sve navlakuše i to su sve sakrivanja prave stvarnosti. A prava stvarnost izgleda onako i čak se ona i najavljuje recimo na stranicama, ali ne na način da do kraja objasni ljudima što će to u stvarnosti značiti, nego se recimo na stranicama Digitalna Hrvatska 2030, a taj broj 2030 je jako bitan jer je cijela agenda 2030, to je godina do kada treba ostvariti sve svoje ciljeve. Ide im dobro, hoće li ostvariti, ne znam, pardon, ali vidim da su zapeli. Prva stvar na toj stranici Digitalna Hrvatska 2030 je digitalizacija društva i gospodarstva. Kad kažete digitalizacija društva i gospodarstva, to znači da će se sve obavljati digitalno. Odnosno, to znači da će sustav, kao što sada ima kontrolu nad recimo fiskalnom blagajnom, nad svim transakcijama odmah u nekom centralnom operativnom sustavu, tako sustav kani kontrolirati cijelo društvo odmah u nekakvom, recimo to tako, velikom kompjuteru. To znači da kani kontrolirati ne samo sve naše financijske transakcije preko digitalnog novca i jedne centralne banke, a vidimo da je težnja jeste uspostaviti jednu centralnu banku i pogasiti sve poslovne banke. Vidimo da su sad banke u svijetu u sve većim problemima, bit će u sve većim jer je cilj njih eliminirati i sve uvući u jednu centralnu banku. Nego je ideja ne samo kontrolirati sve digitalne transakcije, nego je ideja kontrolirati čovjeka 0.24. Dakle, imamo sad već i te nadzorne kamere i sustav facijalne rekognicije gdje čovjeka prepoznaš u svakom trenutku negdje u gradu, ali je ideja ideja sustava je u tome da u svakom trenutku želi čovjeka kontrolirati ne samo što on čini, nego čak i ono što on misli ili ono što govori. Dakle, konstantni totalni nadzor. Kad spominješ tu digitalnu zdravstvenu iskaznicu ili digitalni novac, stvari zapravo idu toliko daleko da se nanotehnologija kani ugraditi ne samo u ljude pod firmom da je to za njihovo dobro, pa će se, ne znam, kad se ugradi neki nanočip u čovjeka, to govoriti zbog toga jer će mu taj nanočip očitavati krvni tlak, pa će mu mjeriti glukozu, pa će to biti za njegovo dobro, tako da će čovjeka navući da to u sebe uvuče, a vjerojatno će biti i sustav tako napravljen kao što je sustav COVID potvrdi bio taj da ako nemaš taj nanočip ne možeš pristupiti određenim socijalnim sferama, pri čemu je moguće da će se to koristiti, ja sam uvjeren u to, kao jedan biometrijski alat pristupa računu. Jer sad već kad dolaziš u poslovne banke imaš velike reklame, biometrija, ne pa ostavi ili zjenicu oka ili otisak prsta, jer to je onda sigurno da ti pristupaš svom računu, a tako će u budućnosti biti, gle čuj, ovaj otisak prsta bi se isto mogao hakirati, pa bi bilo najbolje da mi to u tebe. To je za tvoje dobro, za tvoje sigurnost i onda niko umjesto tebe, to sigurno samo ti možeš pristupiti svom računu. Pri čemu će se događati to da ako ne odgovaraš nekim parametrima takozvane socijalne usklađenosti, da svom računu nećeš moći prijeći. Dakle, govoriš nešto što sustav ne odobrava, ako, ne znam, nisi u sebe primio pripravak koji sustav traži, ti svom
novcu nećeš moći prići, jednostavno će te sustav isključiti. Ali sustav ide toliko daleko da osim toga kani recimo digitalizirati kompletnu zemlju. Sve biljke, sve životinje, apsolutno sve. Recimo ove godine u Davosu, to je cijela jedna debata bila posvećena tome da je nužno u budućnosti digitalizirati svako sjeme svake biljke. A zašto je to nužno? Zato što recimo moraš staviti nekakav nanočip u zrno graška, kad to zrno graška, sjeme graška staviš u zemlju, onda će taj nanočip očitavati kako klimatske promjene djeluju na to sjeme graška. Pa će gledati kolika je temperatura tla, pa kakva je temperatura okoline, pa kakva je vlažnost, automatski u centralni sustav slat sve te podatke i onda će centralni sustav reći aha, danas je potrošeno malo previše, ugljičnog dioksida sad morate smanjiti. Jer u budućnosti se ide naravno i na taj karbonski otisak. Tako da se kani digitalizirati apsolutno sve. Čak i oceani, apsolutno sve. Ne? Sad, ovo što si bio rekao, to je sve za naše dobro. To je oduvijek njihova mantra. Da. Ali sad, da li je to sad moje subjektivno možda mogući pogled, ali ljudi nemaju već dugo vremena povjerenje u politiku. U većini zemalja, svi nekako kolokvijalno, čak i ovim zapadnim kao razvijenim zemljama, nekako politika uvijek veže i korupciju. Je li moguće da su ljudi tako lako upali kroz, pogotovo ovu C priču, da su toliko upali u dogmu ili kroz strah ili kroz što, da je to doista za njihovo dobro, konkretno ako gledamo Hrvatsku, isti ljudi koji znamo da ne čine dobro za našu Hrvatsku, odjednom ti kaže, evo mi sad činimo sve za tvoje dobro. I ljudi vjeruju. Što misliš da je neka baza, temelj toga? Da, temelja ima nekoliko. Naime, kada je krenuo cijeli ovaj plan te takozvane zelene agende koji je u prvoj snažnoj brzini krenuo sa tom C pričom, odnosno sa tim projektom 19, na koju se sada vidimo talože i sve ostale priče, i ta digitalizacija, i taj karbonski otisak, i klimatske promjene, i promjena sustava hrane, i apsolutno sve, i LGBT priča, i migranti, to je sve povezano kao dio cjeline gdje se sve, apsolutno sve unificira. Kada je krenula ta priča, onda je ekipa koja je to provodi napravila cijelu paletu psiholoških priprema i krenuli su u trenutku kad su vidjeli da je čovječanstvo koje doživljavaju kao tijesto spremno da ga se polako gurne u pećnicu. Pri tome isto tako jako važno znati da su oni predvidjeli da dio ljudi neće progutati priču. To su recimo aktivisti koji su prepoznali projekt 19 kao prevaru, ali su i njih uspjeli psihološki uvući u mrežu, a to ću malo kasnije. Kako je moguće da su ljudi koji ne vjeruju u vladi povjerovali u vladi je jednostavno objašnjivo. Dakle, ljudi su uvukli na strah, a strah je primarna emocija, preko nje se jako lagano vlada. Ljudi su uvukli ranije na oportunizam, to su najveće svjetske religije, oportunizam i konformizam. Budi dio mase, ne talase, uvukli su ih na hedonizam, na konzumerizam. Uvukli su ljude na to da metodu manipulacije preko masovnih medija, jer ljudi još uvijek misle da mediji postoje, ali mediji ne postoje. Mediji ne postoje stotinama godina, masovni mediji. To su uvijek alati politike, a politika je alat visokog biznisa. Aktivisti politike. Da, tako je, da. To je sve to trojstvo, ne mediji, politika i visoki biznis, gdje je to sve u istom paketu. Gdje vam se tim ljudima koji su ne vjeruju vladi, ali su ih navukli i na strah, navukli su ih, to su primarni strahovi, velika bolest, bit će ne znam šta, navukli su ljude na naučenu bespomoćnost da sami ne mogu ništa i dogodilo vam se to da se u medije plasira samo jedna vrsta informacije, u masovne medije, ne? A istovremeno se paralelno sa tim provodi takozvano ministarstvo istine, odnosno cenzura kroz kvazi sustave provjere činjenice koji nisu sustavi provjere činjenice, nego sustavi čiste cenzure. Dakle, mi smo zapravo ušli u jedno totalitarno društvo gdje postoji samo jedna vrsta informacije. Podsjetit ću te da je naš premijer kao za svoj maturalni rad pisao o tome da jedina informacija koja mora dolaziti u javnost je ona informacija koju plasira vladajuća klasa preko masovnih medija, a ta informacija može biti samo ona koja je za vladajuću klasu poželjna. I cilj informacije je taj da cijelo pučanstvo upokori i eksploatira. No, to je razarajuće kad neko sa 18 godina piše nešto. Maturirao je na tome. Da, kad neko čak i ovaj zastupnik jedan u Saboru to iznio, a i ranije već to kolalo medijima. Ne? Dakle, kad neko sa 18 godina o tom razmišlja, onda je ili zgrožen sustavom manipulacije ili fasciniran.
Što je od toga dvoje, mislim da pokazuje njegov razvojni put kasnije. Ne? I ono se dogodilo to da su kroz sustav cenzuriranja i uvođenja tih sustava provjere činjenica su zabranjena sva druga mišljenja, ugašene su sve druge informacije, osim jedne, koje su sustav plasirao preko medija. I dogodilo se to da je ta informacija za ljude zapravo postala jedina stvarnost. Znači, ljudi su uspostavili se monopol nad informacijom. Kad se uspostavio monopol nad informacijom, se zapravo uspostavio monopol nad stvarnosti. I ljudi su postali ovisni, to nije stvarnost, to je iluzija stvarnost, ljudi su postali ovisni o toj iluziji kojim sustav servira. I zapravo većina ljudi nije imala nikakav drugi izbor nego slijepo vjerovati tome, jer su vrlo teško dolazili do nekih, otežano, ne vrlo teško, nego oni koji htio naći i mogu naći, otežano su dolazili do drugačijih informacija, ali ono što je izostalo, zarobili su ljude u strah i ljudi su prestali postavljati pitanja. Znači, nestali su skeptici. A čovjek je u tom trenutku, ako se pojavio neki novi zdravstveni fenomen, za koji ja mislim da se uopće nije pojavio, nego da je apsolutno sve iluzija, čista prevara, su morali početi govoriti o tome, pa dobro, ajmo o tome raspravljati. Dakle, ljudi koji su zagovarali rasprave i znanstvenici, a znanost je rasprava, mora biti rasprava, inače nema uopće znanosti, su izostavili raspravu kao temeljni alat. Ako nema rasprave, onda znači da imamo jednoumlje, da imamo kompletnu cenzuru, pri čemu ljudi zapravo nisu postavili pitanje, čekaj, zašto o tom novom fenomenu nema rasprave, zašto slušamo stalno jedno te isto i zašto u cijelom svijetu su svuda jednake parole i svuda je sve jedno te isto. Tako da nije ljude zapravo bilo teško uvući. A kada kažeš monopol, dakle monopol je jedno drži sve, ukratko. Tako je. Na očigled, prema medijima, svijet se sad dijeli. Govore da više nije unipolaran, odnosno da je nekako ova zapadna, da ne kažem američka hegemonija pomalo na izmaku, nego sad dolazimo do, tako oni kažu, multipolarnog svijeta. Koje je tvoje mišljenje? O tom vjerujem da gledatelji znaju moje mišljenje, obzirom da dosta često pričam o tom, ali evo, htio bi čuti tebe. Da, to se najviše govori kroz prizmu ovog rata Rusija-Ukrajina, odnosno Rusija i zapadni svijet, ne. Međutim, taj rat je sjajno izvedena psihološka operacija. Taj rat je tempiran da se pojavi u trenutku kada režiser to hoće. Dakle, zamislimo jedno kazalište u kojem imate sve postavljeno. Imate glumce koji znaju tekst, imate scenu koja je postavljena, imate inspicijenta, imate majstora rasvjete, rekvizitera, publiku ste doveli u kazalište i sad sve to imate, a trenutak kada ćete dignuti zastor, taj trenutak ćete vi odlučiti. Dignut ćete zastor onda kad vi... Dakle, cijela ta predstava u Rusiji i Ukrajina je već davno setirana i čekao se samo trenutak kada će se upaliti gumb, ok, sad krećemo sa tom pričom. Ne? Zato da se ljudima uvali prizma multipolarnog svijeta, a svijet nije multipolaran, svijet je unipolaran, ne postoji nikakav američki svijet jer i Sjedinjene države su isto tako kontrolirane. Centar moći drži sve, apsolutno sve na planeti, pri čemu je nužno da se uspostavi jedna vrsta konfrontacije između, ajmo to tako reći, istoka i zapada, jer je zapadu važno da bi pokorio svoje stanovništvo i homogenizirao ga, mora pokazati na nekog vanjskog neprijatelja. Ajmo pokazati na Putina, on je zločesti dečko. Ne? Isto je isto tako važno homogenizirati svoje stanovništvo, jer ako ga ne homogenizira unutra, onda može biti nezadovoljstvo prema njemu. I onda ćemo pokazati, evo, Zelenski, Ukrajina. Dakle, rat je interes onih koji su zaračeni, na uštrb domicilnog stanovništva. A druga stvar preko koje možemo vidjeti da je sve unipolarno je ponašanje tamošnjih vlasti prema svojem stanovništvu. Znači i u Rusiji i u Zapadu tamo imate Sputnik, ovdje imate Pfizer. Znači ista je priča. Imate cenzuru s obje strane, imate obespravljivanje s obje strane, imate digitalnu valutu pripremljenu s obje strane, imate GMO hranu s obje strane. Znači svuda, apsolutno svuda je sve isto. Kada je sve isto, onda znači da je ista zvijer u pozadini, ne? To je jasno. A kako komentiraš ipak, evo, činjenicu u neku ruku, što se može vidjeti puno češće, primjerice, evo, konkretno Putina, koji jako priča o obitelji, jako priča o nekim vrijednostima kojih se primjerice, evo, opozitni Biden ili bilo koji lider Europske unije ne dotiče nikada. I sad, on tu poruku, neovisno da mu je stigla na stol, ali on tu poruku odašilje ljudima. Sad, po meni ta poruka ima neku moć, kao i svaka poruka.
Ali opet, ja se slažem s tobom u vezi ovoga da u pozadini se iste stvari, ali kako misliš da može utjecati na konkretno evo Ruse ili Bjeloruse, taj dio ipak puno veći neki naglasak, makar na vjeri, na obitelji, što definitivno u retorici stoji. Da, stoji samo kao retorika i stoji kao neki prizvuk toga da kao činiš nekakvu razliku, ali u osnovi ne činiš, jer i ta država Rusija ili bilo koja će nastojati tu obitelj rusku dovesti pod sustav, odnosno pod kontrolu sustava, kao što je zapadne sile rade istu stvar. Tu će se manipulirati svojim stanovništvom. Sad jedni će manipulirati na ovaj način, da će možda neku veću takozvanu slobodu na jedan način, ovaj drugi će na drugi. Ali će raditi istu stvar. Jedni drugi žele, što kaže i ovaj naš, upokoriti i eksploatirati svoje stanovništvo. Ne, to je jasna stvar. Ne. Nema tu. Dakle, kada se ide u sustav kompletnog nadzora stanovništva 0,24, pri čemu zapravo ne možeš ne samo činiti suprotno od onog što sustav kani, nego i misliti suprotno, onda smo u totalitarizmu i sa jedne i sa druge strane. Ne? Nedavno sam pogledao, davno sam prvotno taj video gledao, iz 84. Juri Bežmanov, on je bivši prebjeg, odnosno KGB-ovac, koji je još 70-ih prebjegao na zapad, i on je govorio o demoralizaciji društva, koje konkretno on je govorio kroz komunizam koji se na taj način infiltrirao na zapad, on je pucao konkretno na Ameriku i on je rekao da je bila dovoljna jedna generacija 15 do 20 godina demoraliziranja uz kurikulume koji su u Americi izuzetno lijevo svjetonazorski danas nastrojeni, da je došlo do demoralizacije gdje on komentira, nevjerojatno, dakle prije skoro 40 godina, komentira kako tim ljudima koji su demoralizirani, ako im staviš istinu pred njih, to njima ništa neće značiti. Kako komentiraš, evo, očitu demoralizaciju, makar ono kako se gura kroz sustav ka dolje. Da, jasno, čovjek je u pravu, vidi se da ima školu, KGB škola, prije svega škola masovne hipnoze, koju imamo i danas. Ne. Dakle, to što on je tad izjavio, ja sam živi svjedok da je i u Hrvatskoj potpuno identično. Ja ću podsjetiti da sam prije 2 godine objavio dokument crno na bijelo, objavljeni dokument u kojem 2 puta stoji da je cilj mjera ujednačavanje ljudskog ponašanja. I to nije dokument koji sam ja izmislio, nego je to dokument koji ima potpis i pečat civilne zaštite, načelnika civilne zaštite, ne? Odnosno ravnatelja, šta je već ravnatelja. Dakle, i taj dokument je sad javno obznanjen. Ali su vam ljudi toliko hipnotizirani da kad im vi kažete, gledajte, mi vas varamo cijelo vrijeme, nema ništa ovo nije, ne. Da je ljudima puno konformnije ostati u poznatoj laži nego se suočiti sa nepoznatom istinom. Jer onda se cijeli njegov sustav vrijednosti mora razoriti, onda mora i sam sebi pred sobom osjetiti sram što je popio nekakvu priču, onda mora prestati vjerovati u sustav, a do sada je vjerovao da će ga sustav spasiti, da će on ponuditi rješenje za sve njegove probleme. Baš zgodno jer sličnu majicu imam ispod sebe, pa ću samo taj logotip majice pokazati, ovo je baš ispalo, ovo je spontano, dakle ljudi funkcioniraju po načelu koji piše zapravo na ovoj majici. Evo, pa možete slobodno pročitati. Dakle, na majici piše, aj ti da ja ne moram. Tako, nažalost... To je koncept. To je koncept, ne. I sad se onda, u toj situaciji, kad se nađe u nepoznatoj istini, onda mora suočiti sa tim da on mora preuzeti odgovornost za svoje postupke. Čovjek koji je teško, pa će rađe ostati zarobljen u onoj laži koju mu kaže, nego da mora nešto u svom ponašanju mijenjati. Jer to je vrlo, vrlo teško preuzeti odgovornost sam za svoje postupke. Ovako fino kriviš cijelo vrijeme sustav, pa makar sustav i lagao. Ne? Ja nisam kriv, ja nisam odgovoran. Ne? Upada li tu onda u tu priču, primjerice, Stalin je imao Trust? Operaciju Trust. Da. Mao je imao operaciju nešto, neko cvijeće nešto, gdje je tražio da ga se kritizira i gdje je tražio u biti da isplove najjači moguće neki oponenti, kako bih onda kasnije maknuo. Ima danas isto takvih priča o kojima sam ja također bio povezan, konkretno po pitanju onog Q pokreta i tako dalje. Ja sam bio duboko u tome i sam, odnosno nekako toliko toga se istina poklapalo. I sad mene zanima, očigledno da je takva neka ulazi u ovaj spektar, aj ti Trump, da ja ne moram ništa, ali kako gledaš generalno na te sve obmane? Na te dvostruke, trostruke priče koje idu kao u onom filmu Inception, sve dublje i dublje. Je, da. Sasvim je prirodno da čovjek gaji nadu.
da ima nadu. Sad je pitanje da li ta nada ima neku racionalnu osnovu ili je to popis želja Deda Mrazu. Najčešće mi funkcioniramo prema modelu popis želja Deda Mrazu, imamo očekivanja da neko drugi riješi naš problem. Ne? I to je model te naučene bespomoćnosti u svim zemljama već dugo razvijen. Protiv sustava ne možeš ništa, ti inače ne možeš ništa, sjedi doma, mi ćemo se brinuti za tebe, nema na glasanje ići, ništa nema raditi, najbolje ništa, mi ćemo sve oko te brinuti. Ne, kao što i sad prodaju priču da sustav brine o ljudima. Ne? Baš kad spominješ tu operaciju Trust, to je jedan sjajan koncept uljuljkavanja ljudi. Da ne rade ništa i da će se neko drugi pobrinuti za to da im riješi njihov problem. Ja mislim da se ona pojavila, a s tim da se može dogoditi to da se ona pojavi nesvjesno. Da se ona pojavi nesvjesno, ali da ljudi počnu gajati lažne nade. Ja mislim da se ona pojavila kod ovog njemačkog odvjetnika Filmiha, ne znam kako se čita, ne. Dakle, to je čovjek koji je krenuo negdje ljeto 2020. sa tom velikom svjetskom optužnicom protiv svih, da će svi biti osuđeni, da će svi završiti iza rešetaka, da on vodi nekakav proces, da je to sad samo pitanje vremena i dana, pri čemu je sve to skupa zapravo bila jedna glumačka predstava gdje je čovjek snimao samog sebe i svoj tim ljudi u obraćanju nekakvoj poroti koja ne postoji, ne, uopće. Nikad nikog nismo vidjeli da je išta govorio, da je išta razgovarao, osim da on sam snima samog sebe. Ne. Prema tome, nema nikakvih procesa, nema nikakvih suđenja, nema ničega ono što je, ne znam, u ljeto 2020. rekla ova srpska psihijatrica Mila Lečković, koja u ljeto 2020. kaže na jesen neće biti drugog talasa, nego će biti svi uhapšeni za 3 sedmice. Prošle su 3 godine, nije uhapšen niko, a talasi stižu i još u svim mogućim sferama ljudskog društva, a ne samo u ovoj C priči, odnosno ovom projektu 19. Ne. Ali ja mislim da, recimo kod Mile, mislim da je ona u to ušla nesvjesno, što nekakvom gorljivošću, što pretjeranom željom, što možda i željom da možda dobije koji lajkić više, malo PR-a, malo je tu i ego igra istu neku priču. Vrlo slično mislim da se ponio i Filmih, ali u osnovi i ona zna da neće biti niko uhapšen za 3 sedmice i on zna da nema nikog procesa. Znači u osnovi znaš da govoriš neistinu. Sad pitanje je motiva. Motiv može biti nekakva tvoja ljudska slabost, a motiv može biti to da to radiš programirano. Mislim da su oboje, za Milu sam uvjeren da je radila zbog nekakvih svojih slabosti, ali problem u tome što su se ljudi navukli na te priče, kao što su se navukli na Q priču, da će doći Trump pa će isušiti močvaru, pa su bile nekakve besmislene priče, Melania je obukla ovu haljinu, sad će biti ovo, pa će na sve, pa su tu neki na nogu postavljeni uređaji koji dokazuju da to nije taj Biden, nego je to klon od Bidena koji radi za nas i takve neke potpuno nesuvisle priče. Dakle, ne treba se čuditi ako su ljudi preko masovnih medija progutali priču oko projekta 19, kad su s druge strane brojni aktivisti popili priču da Biden nije Biden, nego je to klon od Bidena, a pravog Bidena su uhvatili, ne znam, vanzemaljci, stavili rupu i takve stvari. Ne. Ja ti imam mišljenje, evo, kao mali komentar na ovo. Ja ti konkretno mislim da kad uspoređuješ doista slike prije samo 5, 6, 7 godina i ovog, mislim, nije prvi put ni zadnji da političari imaju duplere. Samo sad ulazimo u tu temu, za koga on radi, kao takav. Naravno da imaju, to je poznato, ima Churchill, Stalin, Tito, svi su oni imali dublere, ali ovo je skroz nešto drugo, da Bill Gates nije pravi Bill Gates, nego da je ovaj pravi Bill Gates ubijen, odnosno zatvoren i ubijen, pa je sad došao neko ko radi za nas i takve priče da će Biden, odnosno Trump isušiti močvaru, da će film ih sve osuditi, da neće biti drugog talesa, nego će svi u zatvor za 3 sedmice, to su isto neracionalne priče, ne? Ali one isto, dobro je da ljudi imaju nadu, ali je puno bolje da nemaju nikakvu nadu, nego da imaju nekakvu lažnu nadu, jer će ih onda to kompletno demoralizirati. Bolje da nema nikakvu nadu, pa nek vidi da je sve loše, pa će onda se prema tom što je loše znat posložiti, pa će onda iz to kad se posloži sam sebi stvoriti nekakvu racionalnu nadu, ne? Nego da se ovako nada nečim što nema nikakve veze sa stvarnošću. Ne? Tako su zapravo i aktivisti u velikoj mjeri oni koji nisu popili priču projekta 19 su popili neku drugu priču, ali to je inače normalno. Svi smo mi nekad u životu popili neke priče i meni je neko zavaljao neku priču negdje, nečim, ili sam imao neko uvjerenje koje je bilo krivo, možda u nekom odnosu ili u nekom projektu ili negdje, gdje sam jednostavno zabrazdio, otišao u krivom smjeru i to me držalo dosta dugo vremena dok možda negdje nisam lupio glavom u zid. A ono treba reći samo sebi, a gle,
Sad sam lupio glavom u zid, ovo je bilo pogrešno, ne? Što nije lako prihvatiti. A da se mi razumijemo, moje mišljenje konkretno za situaciju u Americi po pitanju, evo sad kad spominjemo Trumpa, Bidena i tako dalje. Obzirom da sad kreće da kreće ovo kuhanje pomalo Tajvan, sad i to ulazi u cijelu priču, Kina, Tajvan i Amerika, idealno vrijeme za, ja sam uvjeren, povratak Trumpa, koji je spominjao China, to je bilo konstantno, jedini koji se može, odnosno portretirao je sebe kao jedino koji se može suprotstaviti Kini. Ja osobno, vrijeme će pokazati, sam uvjeren da se on vraća. U tom nekom, sad znam, možda ne voliš hipotetski pričat, ali on gura opet tu priču kao što paralelno, koliko možemo usporediti, gura Putin u Rusiji. I zato jesu oni bili kao pajdaši. I sad je li moguće da će taj povratak u biti moguće i riješiti sve ove, ako pričamo o onim nekim čak i posljednjim vremenima, na način da ispadne kao, evo pa oni su doista riješili sve, a da se u biti kuha, jer spominje se i izgradnja onog trećeg hrama, po pitanju koji Trump navodno gura i tako dalje i tako dalje. I sad, što misliš o tom da će ovaj doći nazad i da će u biti naoko se stvari stvarno ispeglati, da će se dogovoriti primjere s Rusijom, da će Bliski istok biti, da će sve to biti ok i da će ljudi moguće dobiti privid da je stvar doista čista, odjednom očišćena, a da se možda ispod tog krije u biti prava neka opasnost. Mislim da je to premalo, a stvar nije geopolitička. Uopće stvar, ovo nije nikakva stvar geopolitike, dakle nije tu stvar niti Bliskog istoka, niti Rusije, niti Kine, to je stvar kompletne ljudske vrste, i to je stvar svega prirodnog, svega duhovnog, dakle to je puno više od geopolitike. Na razini geopolitike se stvar može zašminkati i ispeglati. Sad imamo, ali pričamo o šminkanju. Naravno, sad imamo isto šminkanje, to je šminkerski, ljudi se ljude ubija, nažalost ih se ubija, ali ideja je da se ljudi ubiju. To nije ništa novo, jer u povijesti ljudske vrste se događalo to kad jedno carstvo ratuje protiv drugog carstva, da ljude iz ovog drugog carstva ubije. Ili da ih, ono što ne ubije, pretvori u svoje robove. I to se isto događa i sada. Mala skupina ljudi koja ekonomski drma cijelim svijetom je ocijenila da malo ovo nam je previše ljudi, jedan dio ćemo eliminirati, a ovaj drugi dio koji ostane, taj ćemo digitalno nadzirati, odnosno kompletno ćemo ih probiti. I ja sam uvjeren sada, a vratit ću se na jedan razgovor iz rujna 2020. Sjećam ga se čak i datuma kad je to bilo. Ja sam uvjeren sada, mi trenutno gledamo rast populacije na planeti, sad nas je skoro 9 milijardi, ne? I neko vrijeme će to još rast, ali ja sam uvjeren da za negdje 2035. da će nas biti bitno manje, da ćemo imati krivulju prema dole, jer depopulacija radi svoje, ne? Vidite da zapravo ljudi više nemaju nekakvu, možemo reći, izvjesniju budućnost, gdje teško će se odlučiti na dijete kad nije siguran niti za radno mjesto, niti za gdje će živjeti. Cijene namjerno divlje, inflacija je isto jedan od namjerno izvedenih stvari. Bit će još veća kad se uvede digitalni euro, to je jasna stvar, jer kad uvedeš lovu u bazen se raširio, robe i usluge moraju značajno poskupiti. Opet će biti kriv, ne znam, klimatske promjene će biti krive, ili Putin ili neko drugi, ne. Tako da je apsolutno sve spojeno, ne. Bilo bi zanimljivo znati, primjerice, evo sad kad pričaš o tom demografskom problemu kojeg imamo, migranti. Mene živo zanima koliko se ova protekla agenda po pitanju ovog eksperimentiranja na ljudima, tako ću ga nazvat, koliko se na njih reflektiralo, obzirom da ja vjerujem da je u nekom cilju da oni koji po svojoj kulturi, ako ništa drugo i po običajima, imaju više djece, ja vjerujem da je moguće i cilj da oni i dalje održe neko podizanje njihove populacije, evo konkretno u Hrvatskoj, Sloveniji, gdje god u biti jesu, gdje god dolaze, ili zapadnoj Europi još više naravno. Migranti su jedan dio, izuzetno važan dio cijelog tog globalističkog plana koji teži tome da unificira sve. Znači, da unificirate sve, morate unificirati sve kulture. To znači da Europu koja ima svoje nekakve kršćanske i kulturne vrijednosti trebate nakrcati ljudima koji nisu kršćani, čije kulturne vrijednosti su bitno drugačije od navika i života Europljana i običaja. Ne? I onda ćete Europu demografski, bijelo stanovništvo Europe demografski uništavati, a nakrcavat ćete Europu migrantima, Pakistan, Nepal, Filipini, Afganistan, sve to dolazi sve više u Europu, s time ćete gasiti kulturni identitet Europe. Poništit ćete čak prijenos običaja sa, ne znam, bake na kćer, sa kćeri na bake na majku, sa majke na kćer, znači cijelu tu liniju ćete poništiti jer ćete
ubaciti migrante koji neće biti zainteresirani da se nastavlja nekakav obiteljski obrt ili nekakva obiteljska tradicija. Njega to ne zanima, njega zanima sasvim drugo. A istovremeno ćete ljude sve izmiješati jer ćete stvoriti da bi imali novi svjetski poredak, morate imati novu svjetsku rasu. Imat ćete jednu svjetsku rasu, to je jasno. Dakle, su oni jako važni. Oni su naravno isto žrtve. Ti ljudi jesu žrtve. Mislim, sad ću se dogovoriti šta se radi sa migrantima. Koliko je taj plan paklen, doslovno paklen. Recimo ove godine, to sad bilo prije 2 mjeseca u Davosu, vam je rečeno da se očekuje novi val migranata iz zemalja daleke Azije, pogotovo iz Pakistana, Nepala, Šri Lanke, očekuje se 200 milijuna novih migranata. A sad kako se očekuje 200 milijuna novih migranata? Mi znamo da će u idućih nekoliko godina u Pakistanu, Šri Lanki, Tajlandu, Nepalu doći do velikih klimatskih promjena, do velikih suša i monsuna. Pri čemu naravno prešućuju da danas se to može klimatski izazvati bilo kako, da će te monsune, te suše, te poplave upravo izazvati oni. I kako će izazvati te velike vremenske nepogode tamo, tako će to stanovništvo gurnuti u Europi. Dakle, oni već sada imaju plan da preko te agende takozvanih klimatskih promjena koje namjerno rade, uguraju migranata još više i više da bi sve to skupa poništili. To su kao dvije muhe u jednom udarcu. Tako jer je, fino projiciraš ljudima, vidi stvarno nevrijeme, jer smo ga proizveli, a usput guraš ljude u drugu agendu, u biti sve ista agenda, ali dvije podagendice koje guraju istu priču. Da, sve to se skupa spaja u tu agendu poništenja svega prirodnog, gdje se ne može više biti u svijetu koji je umjetan, je težnja da više ne bude ni čovjek koji je prirodan, nego mora biti neko biće transhumano, odnosno posthumano biće. U svemu tome je važno napomenuti da je težnja Europe da do 2050. bude klimatski neutralna. A kad kažete klimatski neutralna, to znači da je klima koja je kompletno kontrolirana. Više nema prirodne klime, ima umjetne klime. Sad ljudi misle da je to nekakva teorija zavjere. Naravno da nije teorija. Dakle, već još u 19. stoljeću se klima kontrolirala, pa su se krenuli s onim protugradnim raketama. Posjetit ću vas na Vijetnamski rat. Između 1967. i 1972. Znači prije 60 godina je vojska Sjedinjenih država provodila operaciju Popaj. Operacija Popaj se sastojala u tome da na nekakvo vijetnamsko selo ne pošalješ nikakvu elitnu jedinicu, nego da izazoveš klimatske uvjete takve da dođe nekakav olujni vjetar i potamani selo. I to su radili punih 5 godina. Tamo operaciju Popaj, ko ne vjeruje, može slobodno otići pogledat. Ne? Dakle, prije 60 godina ste mogli izazvati makrofenomen na mikroprostoru. Ako se to moglo prije 60 godina raditi, onda možemo zamisliti šta se radi danas. Sve je moguće. Sjetimo se Tesla koji je izazvao potres sa malom kutijicom, ne, velike. Dakle, apsolutno sve se može napraviti. I ova njihova ideja da dovedu još migranata je win-win na sve strane. Ljudi će misliti, da stvarno bilo bi dobro da i mi u Europi pazimo na to koliko se vozimo, koliko nam je karbonski otisak, jer vidiš tamo, kaže, poplave, vidiš tamo suše. Pričemu, naravno, to sve skupo umjetno izazvano. Ne? I sad medijsko pokroviteljstvo konkretno za migracije, odnosno migrante, je predivno. Samo iz jednog razloga. Ne znam, jesi čuo, neki dan je uhićen onaj dečko iz Zagreba koji je išao i vrijeđao na rasnoj osnovi neke migrante u biti koji su radili za ove neke dostavljačke firme. Ne znam, si vidio to? Da, vidio jesam. Samo sam naslov pročitao, ali nisam čitao. Uglavnom, i ništa. On ih je vrijeđao, ja to apsolutno osuđujem jer to nije način i to nije u biti ciljna skupina. Ako već imaš neki animozitet, ne prema njima, jer oni nisu krivi za to što su dobili sve predispozicije za doći ovdje. Ali uglavnom, što se tiče medija, oni su jako ležerno napisali, citiram, nacišljam je uhićen, po tom pitanju. I sad, u članku su napisali zakon 235 kazneni, ako se ne varam, Republike Hrvatske, koji ukratko kaže za poticanje na nasilje ili mržnju kazna je do 3 godine na temelju ovog. I onda ovako gledam kako su jako pažljivi i trebaju biti po pitanju, jer ovo je meni za osudu, ali gdje su bili protekle 3 godine? Kad je mržnja bila direktno prema tebi i meni i svima koji su na bilo koji način rekli ne. Opet mediji igraju svoju priču. Jedna strana je pokroviteljska, druga strana kao da ne postoje. Gledajte, ja ću vas podsjetiti kad već spominjate medije,
meni nekad izleti, mi se znamo i ja tebi govorim ti u životu i ti meni isto govoriš ti, ali kak ja sam često gost na tim gostovanjima, onda uvijek voditeljima govorim vi. Onda mi tebe kad doživljavam kao voditelj, pa mi izgledi vi, onda zaboravimo, tako da nadam se da gledatelji neće to zamjeriti. Ali kad već spominješ medije, onda se sjetimo početka ovog projekta 19 koji kreće tako da naš premijer zove sve predstavnika medija na razgovore. I na razgovoru im kaže šta će se dogoditi i kako o tome trebaju pisati. Dakle, oni pišu jednoobrazno prema naputku kojim je došao iz centra moći, to su u ovom trenutku bile premijerove ruke, odnosno premijerova ovoga hala. Pričemu treba znati da i premijer dolazi dalje u Brisel, pa on tamo radi ono što ovdje rade naši novinari, on tamo dobije naputak. Ovi iz Brisela dalje odu u centar moći i tako ide cijela vertikala. Centar moći, Brisel, Hrvatska dole prema medijima ili prema nekakvim po nekim levelima. Tako je, po levelima. Da je, što si više na hijerarhiji, samo prema dole, gore se klanjaš, biciklizam, gore se klanjaš, a dole gaziš. I tu se vidjelo nekoliko jako bitnih stvari. To se vidjelo da su mediji i politika ruka pod ruku, odnosno da ista ruka kontrolira medije i politiku. Dakle, nema slobodno, govorimo o masovnim medijima. U masovnim medijima nema slobodnog novinarstva, ono ne postoji. U novinama masovnim pišeš ono što ti politika kaže i ništa drugo. Tu i tamo će biti neki trik, kao, ali to su interni, unutarnji, prema van, prema globalizmu neće biti nikad nikakvih osuda. Biće interni ministar mazno ovdje, to će često ići iz ljubomore jer bih htio na mjesto ministra instalirati nekoga svojeg, ali to nema veze sa provedbom globalističkih ideja. Globalističkih ideja ide unisono, ide sinhronizirano, politika, mediji i biznis i informacije u ovom slučaju idu svi skupa ruku pod ruku. Ali ću vas podsjetiti, dakle nije samo tada bio taj sastanak na početku, nego kad je došlo, ovo je bio kemijski pripravci kad su došli, ja ih ne mogu zvati ovo sa C, jer to nije ništa, ne, to su pripravci biokemijski, ne. Kad je to došlo u Hrvatsku, onda vam je isti taj premijer posložio ove novinare i rekao je prstićima, ne, svakoj televiziji, ne, da slučajno da ne vidi da pišu nešto što nije afirmativno. I još kaže, jako važnu rečenicu, kaže, svi tu imate odigrati ulogu. I to je dobro rekao, jer sve su to zapravo uloge. Oni igraju svoje uloge. Nema tu istinitog novinarstva. Ali vam je zločin u tome, ja mislim da je najveći zločin u tome što se time ubija istina. Dakle, kad vi ne date informaciju, ne date raspravu, dajete samo informacije koje su poželjne za sustav. Znači da ne date mogućnost istini da ona izađe van. A kad ne date mogućnost istini, znači da mi živimo u svijetu neistina. I to namjerno stvoreno u svijetu neistina. I onda se moramo pitati, čekaj, ko stoji iza tog namjerno stvorenog svijeta neistine i zašto se to provodi. Jer je to očito na štetu čovječanstva, a na štetu čovječanstva mora biti ako se ne poštuje istina kao temeljna vrijednost. Ne? Kako komentiraš to što je evo, ta scena sa prstićem? Kako komentiraš da je to uopće, odnosno da je to ciljano izašlo van? Jer to u nekom zdravorazumskom bi bilo, ljudi, zar vi ne vidite da ovdje očito wannabe diktator govori ljudima, kao, moraš govoriti točno kako ti ja kažem. Dakle, to ispada kao da je u biti s nekog tajnog sastanka iscurilo, ali ne. To je bilo javno vani. To je bilo javno vani, to je bio direktan prijenos, ali čekaj da nije bio direktan prijenos. To su ljudi koji su se toliko osilili i koji doslovno kažu, kao što je rekao pokojnom novinaru Bagi, ja mogu sve. To su ljudi koji su izgubili granicu, koji misle da može sve. Ne, bazite, to su ljudi koji dok slažu Lego kockice sa svojom djecom ih štite 4 policijska kombija. Znači to su ljudi koji se osjećaju iznad naroda, odvojeno od naroda i narod doživljavaju kao svoje vlasništvo. Vrlo često vam se događa u svijetu visoke politike da vam političari svoj narod doživljavaju kao svoje vlasništvo. Ja sa svojim narodom, tako misli političar, mogu raditi šta god hoću. I to to je univerzalno praktički, naročito u demokraciji. Naročito u demokraciji. Demokracija je najopasniji sustav. To je svi sustavi, inače demokracija, monarhija, vojna hunta, sve su to robovlasnički sustavi. Kad god čovjek vlada nad čovjekom ili ima težnju, to nije ništa drugo nego robovlasništvo. A demokracija je najpakleniji. Zbog toga što, recimo, u jednoj monarhiji vam neki princ zna da će naslijediti tron, zna da će naslijediti kralja ili kraljicu. U vojnoj hunti u neki pukovnik zvizne nekog generala. I u monarhiji i u vojnoj hunti, u takvim režimima, odnosno takvim društvenim uređenjima, vam je plijen vlast. Vlast je plijen. Želiš se dokopati vlasti. Ali u demokraciji nije. U demokraciji je plijen narod. Jer preko naroda dolaziš na vlast. Dakle, moraš kompletan narod
upokoriti prema sebi da bi zadržao tu vlast, jer ne znaš da li ćeš zadržati vlast, a vlast, nema naravno nikakvih izbora, to su sve manipulacije, a vlast zadržavaš tako da narod upokoriš i da ga gurneš prema sebi, da radi narod ono što ti želiš i da ove zadovoljiš prema gore, centre moći. Jer ako ne zadovoljiš te centre moći, onda se može dogoditi ono što se dogodilo trojici predsjednika Burundi, Haiti i Tanzanija, koji nisu htjeli zadovoljavati centre moći, svi su riješeni, nema ih više, svi su ubijeni, sva trojica. Ne? Pa isto su govorili, evo da se samo digresija mala, slično su govorili za Saddam Huseina, koji je bio dio škvadre. Da. Ali onda malo se osilio. Je, ali inače čovjek koji je u prirodi, to mi je recimo ovo sad što se događa, dakle svijet je unipolaran, ali se bore dva vraga koji će biti prvi, koji će imati, jer ja bi ipak htio, znaš, malo više, jesmo mi svi skupa u agendi, dogovorili su se mi svjesno, ali daj ti da ja na sebe navučem malo više, jer ja bih htio ipak biti malo jači od tebe. To drugo misli, svak se bori za svoju poziciju. Ne? To se događa, to je prirodno čovjeku, ne? Nažalost, jer je čovjek slabiže i goni ga moć. To vam se dogodilo u Bibliji. Isusu je, kad je razgovarao sa apostolima, i on ide ispred njih i iza njih 12 iza njega i sad on čuje ogroman žamor, svađaju se, ne zna šta je, on se okrene, dobro, šta je sad, zašto se svađate, zašto urlate, ovi se prepiru ko će biti prvi u njegovom kraljevstvu. Znači i tada, u ono vrijeme, kada je sam Bog bio među njima, su ljudi razmišljali o tome kako će biti prvi do njega, ko će biti prvi do tebe, tako i sada, isto, ljudi žele biti malo iznad, ne. I jel na taj način možda promatraš situaciju Milanović, Plenković, pominje to show, ali, ipak, jedan vuče na jednu stranu, drugi vuče na drugu, od ove dvije konkretno trenutno zaračene. Je li to možda taj slučaj ili je to tek baš čista predstava, onako ako možemo tako slobodno reći? Oni su u istom jatu. Oni su definitivno u istom jatu. Obojica govore o digitalizaciji. Jedan ima težnju da uspostavi kontrolu nad informacijama, odnosno kontrolu nad stvarnosti, a drugi otvoreni kaže ljudima da se trebaju naviknuti na to da ostanu bez posla jer dolazi digitalno vrijeme. Dakle, to govorio recimo u svibnju 2020. kada je došao na FAIR na neko predstavljanje, da dolazi digitalizacija, da ljudi će izgubiti svoj posao. Govori o tome da država nad čovjekom ima pravo napraviti što god država hoće, pa kaže, kad ti država kaže da uzmeš pušku, moraš uzeti pušku. Dakle, doživljava čovjeka kao nekakvu vrstu svojeg vlasništva u konačnici. Ne? Inače, ne može biti, nikad država ili bilo što neživo ne smije biti iznad živoga. Živo mora biti iznad neživoga. Ne? Dakle, država može tu biti samo kao servis koji ljudima služi, a ne da ljudima vlada i ona ne može biti, ministar mora biti sluga. Ne, tako da, što se tiče njih dvojica, oni jesu unutar istog jata, ali ja mislim da oni znaju još nešto malo dalje. A to je da neće biti mjesta za sve. Neće biti mjesta za sve. Dakle, neće na ovom prostoru moći biti i slovenski premijer, i hrvatski premijer, i Vučić. Nema mjesta za sve. Redukcija će nastupiti. Tim više što ja vjerujem da oni idu na svjesno urušavanje ovog sustava kako bi mogli reći, vidite ljudi, vi ste potpuno nevaljali, treba vas zamijeniti AI, odnosno umjetna inteligencija u nekom kraju. Da sve bude kroz umjetnu inteligenciju, zakoni, evo, jer su rekli za digitalne da se olakša naplaćivanje, da se uvijek je to neka fina priča u vezi tih svih dokumenata, potvrda. Dobro, ja ću se raditi na ovaj dio što se spomenuo da će biti u smjeru toga da ljude treba zamijeniti robotima, jer doslovno to je na naslovnoj stranici jednog časopisa hrvatskog izašlo prošle godine u travnju. Malo naši mediji kasne u odnosu na strani mediji to već godinama pričaju, neki čak slave kraj ljudske vrste, gdje je naslovnica jednog, neću imenovati časopis, nije bitno, magazin je to, na njegovoj naslovnici stroji, ljudi su već danas isplativiji i treba ih zamijeniti robotima. Kad imate takvu naslovnicu, onda znate da je sustav donio odluku, jer sustav gleda sve sa samo jednog stanovišta, a to je ono što i kaže Schwab, čovjek je sekundarna sirovina ekonomskih procesa. Zanima ga samo koliko je čovjek ekonomski učinkovit i da bude kompletno nadziran da radi ono što sustav od njega želi i očekuje. Ako se ti meni ne isplativ, onda meni ne ti, nego cijela populacija meni isplativije zamijeniti ljude robotima, jer roboti neće tražiti godišnji odmor, neće imati sindikate, neće imati bolovanje, neće imati ništa, nego roboti će raditi ono što stisne enter i robot radi. Ne? Ako čovjek kada stisne enter, možda radi, možda ne radi, još bih htio nekako svoja prava, a to baš i nije u sustavu u interesu. Dakle, težnja sustava je i danas već ljude zamijeniti, a u budućnosti će biti još više. Ne? Mislim, stigma tehnologija sama je odlična ako je u rukama
savjesnih ljudi, ne na način da je upravljan, nego da je doista kao neki pomoćni alat, ali koji ne ide ka istrebljenju tog čovjeka kao sirovine. Jasno, da. I sad ja vjerujem da ljudi inače kad čuju i digitalizacija, to je eufemizam zapravo. Naravno, da, jasno. Da. Kao sve. Baš kao sad kad spominješ tu terminologiju, moram priznati da na tome rade jako dobar posao, baš na jeziku simbola, terminima, uvijek guraju onak mekane riječi, lijepe, integracija recimo, mi smo se integrirali u europski prostor, pri čemu ta integracija znači da smo ostali bez apsolutno svega, sad u konačnici bez svoje valute, suvereniteta nemamo zakona svojih, imamo samo, to je integracija zapravo znači da se ostaje bez apsolutno svega, više ne odlučiš ništa, baš ništa, nego moraš pitati Brisel. Onda recimo, meni je sjajno kako su riječ ucjena maknuli iz političkog prostora, jer ljude se ucijenilo nekakvim potvrdama ili maskama ili nečim i onda kažu da se neće koristiti riječ ucjena, nego kažu mi potičemo ljude da se cijepe kako bi ljudi mogli biti prisutni u socijalnom životu, u društvenom životu. Dakle, zamijenili su riječi, to nije poticaj nego ucjena, ali ucjena je riječ koja u našoj neurolingvistici ima teško značenje, ima crno značenje. I sad se događa, neprijatna je vrlo, ne. I sad se događa to da ćete za sadržaj koji je u osnovi neprijatan i za riječ koja je neprijatna, tu riječ zamijeniti prijatnom riječi, a to je poticaj. I onda će biologija čovjeka neurolingvistički totalno drugačije funkcionirati. Jer sad misliš da si potaknut, da to je super, to je za mene dobro, ne? Tako da to rade jako dobro. Recimo, još jedna stvar, dakle to poticaj, ucjena, integracija, meni je recimo preporuka, da. Ali meni je recimo sjajno, vi ste borci protiv koronavirusa, ne, to ljudima daje značaj. Meni je recimo jedna od najbolje smišljenih parola je ostanimo odgovorni. Ona je jako, jako dobra jer je ljudima, dižnula ih je u ego, znači ti si odgovoran, bio si odgovoran, sad si još odgovorniji, ti se brineš i za sebe i za sve oko sebe, a zapravo to ostanimo odgovorni, znači ponašaj se onako kako sistem želi, to je, jer je sistem definirao šta je to odgovorno ponašanje, a ne ono što stvarno je odgovorno ponašanje. I bitna riječ ostani, što znači pretpostavka već jesi, ostani. I s tim da su tu napravili još nešto, a to je da oni koji su krenuli tim ostanimo odgovorni sistemom su sebe počeli doživljavati kao odgovorne, a sve druge koji se ponašaju drugačije od te parole, koji ne žele nositi masku ili ne žele imati COVID potvrdu, su počeli doživljavati ne samo kao neodgovorne, nego su ih počeli doživljavati kao izvor za svoje probleme. I sad on jadan ne može u drugu županiju mami zbog toga što se ovaj tamo nije cijepio. I onda on se događa to da taj postane prema drugom čovjeku izuzetno nasilan, izuzetno zao, pa se događa to da ga ne pusti na posao i zna da će izgubiti posao, jer je popio tu priču da je on sa svojim ponašanjem odgovoran i radi ono što sistem želi, a ovaj drugi je neodgovoran i on je kriv za sve moje probleme. I sad ja imam pravo, s obzirom da je on neodgovoran i on je kriv za sve moje probleme i on je kriv što ćemo vječno biti u pandemiji, ja imam pravo se na njemu iživljavati i gledajte, nevjerojatno je da se u Hrvatskom saboru sa sabornice čula rečenica da necijepljenima treba zabraniti izlaz iz stana. I to je rekla jedna saborska zastupnica. To ne da je govor mržnje, to je najmračnije nešto što se moglo pojaviti uopće u političkom prostoru, u političkom govoru. Gdje je tu primjena kaznenog zakona 235? Da, zamislite, necijepljenima treba zabraniti, a s time da za to kad netko strada od toga, jer se ne rade apsolutno nikakve provjere, nikakve testove, nikakve provjere zdravstvena stanja, nikakve provjera učinkovitosti tog biokemijskog pripravka nikad nije napravljena, niti uopće postoji nešto takvo, onda za to niko nije odgovoran, Vuk Magare, sve ćemo gurnut, ne. A imamo iznenada sve više i više, iznenada samo odlaze, ne. Igla se ponaša kao država, kao pomaže, ali ako nešto krivo napravi, nije kriva. Tako je. Potpuno, ista priča. Je, ali to vam je opet sve dio dubljeg psihološkog programa. Dakle, niko nije odgovoran moraš napraviti, ali niko nije odgovoran kad se dogodi iznenada. Niko nije odgovoran, ali vam je to, recimo, evo, stožer civilne zaštite. Pazite, to je tijelo koje nema nikakve ovlasti. Mi kad uzmemo naš ustav, recimo, dakle, zakone donosi Hrvatski sabor i to jasno stoji u ustavu. Prema tome ne može nikakav stožer donijeti nekakvu mjeru, nekakav zakon o nekakvoj maski, o nekakvoj potvrdi, o nekakvoj županiji, dakle, on nema ovlasti. Kao što to je namjerno napravljeno da se uspostavi sustav takav da imate iluziju da neko ima ovlasti nad vama, a zapravo nema nikakve ovlasti
i nema nikakve odgovornosti, ali ljudi nažalost sve to skupa slijepo vjeruju. Isto se događa u formaciji, gdje formacija nema prisili ljude, odnosno potakni ih, a kad bude štete, onda niko nije kriv. To znači da sve funkcionira po načelu iluzije. Tako i naš stožer, on nema ovlasti ni za šta. Čekaj, kakav je to koji može donijeti takve stvari, inače takve stvari ne može donijeti niti Sabor, jer to kako ljudska vrsta diše, to neće Sabor, to ne može niko odlučivati. Ne može donijeti niti ovo što neki aktivisti zagovaraju, takozvana izravna demokracija. To je isto oblik robovlasništva. To je sasvim svejedno da li takvu uredbu donijelo 4 čovjeka, 76 ljudi ili 2 milijuna ljudi. To ne može donijeti niko. Kako ću ja disati? Ne može odlučiti niko. To je Bogom dano moje pravo i kraj priče. Ne? Kad su u Saboru znali reći kao, vidite da igla ne radi to i zato ne. Ne, nego nema toga da, neovisno kako igla radi. Ma naravno, ja stvarno, tko god želi primiti, apsolutno, to je njegovo pravo, ne. Ali s druge strane ja ne moram, ne. Ja imam pravo da izaberem drugačije, ne. I to je jako važno, ne. I sad već koliko pričamo o biti što sistem gura prema dolje, kako oni to gledaju prema dolje, prema nama. Da. U kakvom smo stanju svi mi, po tvom mišljenju? Kolektivno, sad znam da je ovo generaliziranje, ali kolektivno. Gdje smo? Mislim da su psihotest napravili jako uspješno. To ne mogu reći da sam iznenađen, možda jesam malo dubinom i opsegom malo iznenađen, jer mi se čini da su stvarno, čak mislim da su premašili očekivanja, ne? Zato što su uspjeli ne samo ove ljude koji su popili priču projekta 19 uvući te primarne strahove, ujednačiti njihovo ponašanje kompletno, uspjeli su ljude dovesti do toga da čak nažalost se događa to da ljudi osjećaju sram, a to je isto jako važna emocija, gdje se događa to da je mužu umrla žena nakon biokemijskog pripravka, a on sa tim neće izaći u javnost jer osjeća sram, jer se čak osjeća i odgovornim, jer je možda on nagovorio da se cijepi ili nešto slično, ne. Tako da su sa te strane uspjeli ljude uvući u to, uspjeli su ljude uvući u to da se ne smije postavljati pitanje izvan toga, jer ako neko postavlja pitanje onda će biti neodgovoran pa ćemo svi zbog njega umreti, ali on se nažalost, ja mislim to isto prenijelo i na ove takozvani svijet aktivista, odnosno na ove koji nisu popili priču, jer ni svijet aktivista ne dopušta pitanja, ne. Dakle, ja recimo kad sam postavio pitanje u vezi tog filma, da mi je neobično to da neko snima sam sebe i da govori o nekakvom velikom svjetskom procesu, a toga nema, onda su me napali da sam ubačeni agent, ali prirodno je da čovjek ne samo postavlja pitanja suprotnoj strani, nego da postavljam pitanja i svojoj strani. Moram postaviti pitanja i moram biti kritičan i prema onom što mi radimo. Mora biti kritičan i prema to sam isto više puta govorio, pa me isto napadno da sam ubačen, i prema nekim prosvjedima koji se kod nas događaju. Jer ja mislim da je prosvjed koji se bavi sistemom kompletno promašen, jer sistem želi da se prosvjed bavi sistemom. Mislim da je prosvjed... Daje mu važnost, tako je. Sistem se hrani sa događajem koji je usmjeren prema sistemu. Sistem ono što ne želi, jer se sistem ignorira. Dakle, kad već radiš događaj, onda pravi događaj tako da snažiš ljude, a ne da ljude usmjeriš prema sistemu, jer sistem je donio odluku, on odluku neće mijenjati. Ne može se događati to da prosvjed bude napravljen sa ciljem smjena vlade. To je nerealan cilj, to je nedostižan cilj. Dakle, to se na prosvjedu neće dogoditi. I onda će se dogoditi to da ljudi dođu na prosvjed i tamo se oni dobro osjećaju jer ste, ne znam, napali vladu ili ste rekli nekakve stvari koje ljudima u tom trenutku gode u uhu, ali one nisu realne jer se vlada neće smijeniti, jasno. Dakle, prosvjed mora imati cilj koji je realan i dostižan. Ako cilj nije realan i nije dostižan, onda je to bajka, onda je to popis želja i to se ne može dogoditi. A ne da ljudima malo daš, nahraniš im malo ego, lijepo to zvuči, a zapravo je nešto što je nerealno, ne. Tako da mislim da, i to naravno kad postaviš kritički pitanje u vezi toga ili u vezi referenduma kojeg smo imali u Hrvatskoj, onog Mostovog, ja sam napisao o tome jedan tekst jako ozbiljan, jedno 7-8 stranica gdje sam bio jasno iznio zašto mislim da je to loše, ali jasno, ja sam čak htio razgovarati sa njihovim zastupnicima, jer je u tom trenutku postojala mogućnost da se, ako se već radi referendum bitno kvalitetniji, ali naravno nisam dobio nekakav prostor, ne. I onda kad sam pisao o tom referendumu kritički, a on je pravno sastavljen jako loše i sve je bilo zaista jako loše, onda sam isto bio napadnut onog da ti si sad protiv, ti si ubačen, ti si ovo... Ja sam također bio kritičan i isto je, u biti se to manifestiralo na istu onu mantru. Ili si s nama, ili si protiv. Nema tek mišljenja sam, radite što hoćete, ali mišljenja sam
Osobno to nije... Tako je. Evo. To znači da je agenda uspjela, jer agenda je uspjela to da je i sa jedne i sa druge strane težila ka tome da se ljudsko mišljenje i ponašanje ujednači, unificira. I sad ti, ako kažeš da si protiv Mostovog referenduma i jasno obrazložiš zašto si, zbog čega to ne valja, ne, tebe će aktivisti napast jer ti se moraš ponašati onako kako to, recimo, da tako aktivistička dogma traži. Ako se tako ne ponašaš, onda odmah ide osuda. I uvreda i odmah ne znam što sve ne. To znači da je agenda uspjela, jer i jedna i druga skupina se ponašaju isto. A ono što je neki međuprostor je ono do čega agenda zapravo želi doći. A to su ljudi koji komuniciraju i sa jednom i sa drugom stranom, dakle poštuju i nečiji izbor da se ne znam cijepio i nečiji da se nije cijepio i žele postavljati pitanja i sebi prije svega i nekakvoj stvarnosti i jednim i drugim ljudima. Jer čovjek mora postavljati pitanja, a ne da stvari guta zdravo za gotovo i ne smije se dozvoliti to da ima nekakvu vrstu tutera nad svojem mišljenju gdje mora misliti kao što misli većina. Većina najčešće misli krivo, to jako dobro znamo. I mi se moramo znati da u jednom trenutku sigurno postajemo manjina. Možda ćemo se negdje naći u većini u vezi C priče, ali ćemo možda biti manjina u vezi, ne znam, klimatskih promjena. Negdje u jednom trenutku ćeš sigurno biti manjina. I ne može se dogoditi to da mišljenje većine bude ultimativno manjini i da se cijela ta manjina isključi samo zato što drugačije misli. To je nedopustivo, a tu je agenda uspjela jer je uspjela ljude sve ujednačiti. Ne? Na tragu toga, neki dan, sad nije ni bitno, ali neki dan si napisao kako jednu objavu na Fejsu gdje si otprilike rekao da ono malo sarkastično prema ljudima koji si blokirao konkretno. Da pače. I nije to prvi, ja ti mogu otvoreno reći, već je dolazilo do mene kako ako ti se postavi nezgodno pitanje, to ide. Nema nezgodnog pitanja, okay. Nego se radi o uvredama i blaćenju, i čak i izrugivanju i ponižavanju. A ja i u životu i u bilo kojem prostoru javnom ne kontaktiram sa ljudima koji me vrijeđaju. Dakle, iza mog profila nije robot, nego iza tog profila čovjek i tog čovjeka, čekaj, zašto ga vrijeđaš? Zašto ga vrijeđaš? Čekaj, ko si mi ti koji poznao, ne poznao, dođeš na moj zid zato da bi me izblatio i izvrijeđao, zato što sam ja nekim svojim razmišljanjem nisam ispunio neko tvoje očekivanje. Prvo, ja ne moram ispuniti ničije očekivanje jer ja nisam nikom ništa dužan, kao što ni meni niko dužan i niko ne mora ispunjavati moje očekivanja. Ali ja ne idem nikad na tuđi zid nekoga oblatiti i govoriti mu što bi trebao misliti i što bi trebao pisati i što bi trebao objavljivati. To je njegov život. Nek misli što hoće, ali mene pusti doma u mom dnevnom boravku, onda pušti mene kao domaćina. Ako to ne radiš, mi nemamo šta pričati. Mada si ne znam ko. Nebitno, ne postojiš jednostavno više. I tu nema puno rasprave. Ja sam čak nekad bio tolerantni, ono su mi ljudi rekli, pa čekaj, jer sam znao ljudima nekad na uredu odgovarati. Jedanput jednim komentarom drugim, ali onda sam poslušao i to mi je pomoglo. Kaže, nemaš šta pričati, nemaš šta pričati. Ako neko dođe i strese se na tvoj zid nekakvom bijesom, mržnjom, nečim, to je nešto šta pričati, odmah, kraj priče, ne. Jedan mali primjer upravo s kanala. Evo, na live nekom kad držim, znalo se ne puno, ali se znalo pojaviti netko ko odjednom samo krene komentirati na način vi samo pričate, vi ste ne znam, samo na internetu i to. I onda onak samo razmislim samo sekunda prije nego ga blokiram, samo malo. Došao si na internet, našao si moj video i uzeo si svoje vrijeme napisati meni komentar kako su mi samo na internetu i kako mi samo pričamo. Što si ti napravio trenutno? Jasno. I mislim, jedna stvar je, evo, ima ljudi i prepoznaće se s kojima sad i ne slažem u svemu i znaju biti provokativni, ne bezobrazni, nego provokativni. I ja im nerijetko ako uhvatim komentar uživo kad idem, ja odgovorim i tu je znalo biti nekih nesuglasica, ali civilizirano. Jasno. I taj konkretno jedan mi je u glavi, gotovo je uvijek tu. I mi se poštujemo. Dakle, tu nema ono, ni ča njega blokirati, jer nije samo došao i rekao, vi samo ovi, nego, ne znam, rekao je neko mišljenje, ok, misliš ti tako, mislim ja, i idemo to iskomentirati, ali kad dolazi nešto tog tipa s visine, na način, ok, doviđenja po tom pitanju. Pa ne samo to, nego gledajte, u svom životu, čovjek ne razgovara sa svim ljudima, ima pravo s nekim razgovarati, s nekim ne razgovarati, ima pravo s nekim razgovarati neko vrijeme, nakon nekog vremena odbiti razgovarati. Dakle, nisam ja nikom ništa dužan. Ja, kao što u životu ne razgovaram sa svim ljudima,
Tako ni u virtualnom prostoru ne želim razgovarati sa svim ljudima i to je sasvim ok. Kako ću razgovarati sa čovjekom koji mi kaže da me treba objesiti na trg Bana Jelačića? Još se buniš da sam ga blokirao, ne? Ali virtualni prostor za mnoge je ko kad pojede špinat. I onda odjednom ono postane i vjerojatno ne čini ono kako bi činio oči u oči, ali virtuala trpi, pogotovo pod nadimkom poluprazna čaša 13. Da, i ne samo to, nego ide toliko daleko da ti kaže, gledaj, treba poštivati slobodu govora, a sloboda govora se ne sastoji u tome da ti dođeš i istresati svoje frustracije na meni, to moraš pronaći neko drugo rješenje, a I kažem, ja nikad ne idem po tuđim zidovima i ne idem u neke tuđe komentare ljude blatiti, ja to ne radim, ali ne želim da to meni neko radi, I ja isto imam jako puno iskustva i jako dobro prepoznam kad je neki komentar namjerno, zlonamjerno dociran, i kad je i čista uvreda i kad je rasprava. Kad je rasprava, onda ćemo raspravljati, argumentiramo mišljenje protiv mišljenja, zato što iza rasprave se krije svijet ideja, a svijet ideja vodi do istine i to je dobro. A kad mi neko dođe od razgora i odmah se istrese i stolari, svijet ideja ne počinje s uvredom, jel? To neće ići, to naravno. I naravno, baš konkretno, što se tiče tog Mostovog referenduma, su me ljudi iznapadali, tad sam blokirao, 50 ljudi, valjda odjednom. I sad za tog filmu, ja kad sam spomenuo, isto, 20-30. A inače ljudi misle da bi svi mi trebali misliti jednako. Sad sam neki dan napisao da mi nije jasno da ljudi na 25 stupnjeva, da ne očekujem nekakav pomak kvantne svijesti kod ljudi koji na 25 stupnjeva nose zimske kapute. I isto su me ljudi iznapadali, kao sad ne bi to smio spomenuti jer se dijelimo po tome. Ja kažem, ne dijelimo se mi uopće po tome. Ja imam pravo na svoje mišljenje, ti ćeš imati na svoje. Ne samo to, nego naše mišljenje ne smije ni biti jednako, jer kad imamo jednako, onda smo se gradili komunističku babilonsku kulu, gdje je sve jednako, jer agenda je želi da mi imamo sve jednako. I ta ideja da svi moramo biti zajedno i misliti jednako je ista priča koju agenda želi. Želi jednake ljude, jer će jednake ljude jednako tretirati i jednako provoditi na njima svoju agendu. Jer je vrlo lako sa svima jednakim manipulirati. Nemaš više heterogenu skupinu i ne možeš muljati. I sad napišem, dakle, svoje mišljenje jer mi je nejasno, dakle, u redu, razumijem, ujutro je bilo -2 i uzo si zimsku jaknu. Ali ako sjediš sa mnom ili za drugim stolom u kafiću, kad je 25 stupnjeva, ujutro je to je zimska jakna i govoriš, ajme meni kako je vruće, ajme, pa zašto ne skineš tu jaknu? Zašto ne skineš tu jaknu, nego kukaš pola sata kako ti je vruće? To ne razumijem, ne. I kad napišem da to ne razumijem, evo ti ih odmah se lijepe, isto. Ne. Juri, onaj spomenuti bezmenom, spominjao je upravo jednakost koju si sad spomenuo. Još jedan eufemizam u nizu, jel tako? Da, tako. Kako ti gledaš na tu jednakost i što ona predstavlja po tebi? Da, ona predstavlja društvo istih. To je ta babilonska kula, to je isto jako dobro recimo u Bibliji opisano, gdje svi govore istim jezikom. Dakle, svi su ljudi jednaki. A mi kao ljudi, mi možemo biti jednakopravni, možemo biti ravnopravni, mi ne možemo biti jednaki. Ti imaš 195, neko ima 158, tebe zanima jedna vrsta glazbe, jedna boja, nego više ovog drugog zanima, dakle, ne možemo biti jednaki. Ne? I sama ta ideja pretvaranja ljudi u jednake ljude, to je nečovječenje, to je gubitak ljudskosti, gubitak raznolikosti. Mi živimo u dinamici, mi moramo biti u promjenama, ja moram nešto naučiti od tebe, ti od mene, ti sad ugosti od mene, ja ću tebe pozvati, ne znam, na pivo poslije razgovora ako bude radila Abirtija u kvartu. Dakle, mi moramo biti različiti jer ćemo tako međusobno učiti, međusobno se obogaćivati. Ako smo jednaki, mi više nemamo šta učiniti. Podsjetit ću vas na jedno, nije mi drag, Clinton recimo, nije mi drag, ali u nečem je bio vrlo lukav. Dakle, on ima savjetnički tim. Ima sastanak sa svojim savjetnicima i daje im na raspravu. I u tom savjetničkom timu pita sad za mišljenje ljude i od tih 14 njegovih savjetnika 12-torica ponove sve ono što je on rekao, a dvojica kažu, predsjedniče, ja mislim da ovo ne bi trebalo tako, nego ovako. Ne, od ovih 12-torica... I onda ispadne kao... Ne, od ovih 12-toricu 10-toricu otpusti jer mu tako ne trebaju. Njemu ne trebaju ljudi koji će misliti jednako koji on, njemu ne trebaju papagaji, ne, trebaju ljudi koji će ga obogaćivati, gurat će ga da malo raširi vidike, ne. Za razliku od naših vrhuška koje najčešće uzimaju kadrove kojima upravo mogu manipulirati jer će biti ono yes-manovi, da šefe. Naravno, papagaji. Ali kad to sam, mislim, gledaj, mi smo jako mala zemlja i to u principu i uvode vrlo slabi ljudi. To su ljudi koji su u osnovi jako nerealizirani. Htjeli bi imati malo veću zemlju, malo, ali ne ide. Spomenuo si komunističku babilonsku kulu i automatski si me podsjetio na plakat Europske unije iz 70-ih, 80-ih, možda čak i 60-ih, znači neposredno, koji prikazuje prvo babilonsku kulu u pozadini. Dakle, službeni plakat Europske zajednice, tad mislim.
Svi ljudi koji su, to je ilustracija, crtež, svi odrasli imaju kockaste glave. Ima jedno dijete koje ima okruglu glavu. Po meni velika simbolika, možda potpuno fulam, ali odrasli su već kocke. Forbirane, da. Dijete je još ipak je. Svoje. Da, dijete ima sjećanja još uvijek, ne. Zato je važno dijete uvući u sustav što prije da bi mu se ta sjećanja poništila i pretvorila se ta okrugla glavu koja je kocka. Ne? Pa Rockefeller je u onom svom frendu, bivšem frendu rekao women's liberation, oslobođenje žena, zašto da plaćaju još jedan porez i da djecu, što je još važnije, po mom mišljenju, stave od što manjih nogu u sustav. I treći razlog je taj da se žena što prije raste nad muža, jer kad gurne žena u sustav da će joj veću plaću od muža i onda će žena razmišljati, ja bi ipak trebala muža koji ima više para od mene, ovaj moj više ne zadovoljava tu funkciju, razorio obitelj za čas. To se događa, da danas se obitelji razaraju i najpogođenija, ja mislim, populacija danas su muškarci 30 godina. Oni su najveće depresije i najveće psihosomatike, zato što nemaju mogućnost poslovne realizacije, znatno im je suđena, a još uvijek imaju ono da oni moraju biti takozvana glava obitelji, oni moraju biti koji donosi plijen u kuću dok je žena ta koja doma čuva dijete. I sad se događa to da on ne može, vrlo teško se poslovno realizira, ne, jer je malo krkljanac, suhoda, ne može se realizirati, a žena i misli da će, ali vrlo često je tako da nekakva djevojka ili nekakva žena će imati od njega očekivanja financijske naravi. I ono, ogroman broj mladih muškaraca je na farmakoterapiji. Nažalost, se završavaju izuzetno teško, nekad čak i kobno, i to od svoje ruke. Nažalost, jer je to jako, jako teško za izdržati. Kad imaš očekivanje koje ne možeš ispuniti. A to je sve dugo smišljen plan. I sad kad tu prvo ugasi se ta nekakva muška snaga, ali se gasi i cijelo društvo, jer depopulaciju radiš na takav način. Kad gledaš neku sveobuhvatnu sliku, ovo sad smo pričali o mučenicima, odnosno svima koji su prolazili kroz sve ovo, postoji li neka, pored svih parola koje su bile ostani odgovoran, budi ovakav, budi onakav, ili ima neka sveobuhvatna koja obuhvaća sve zapravo, kako smo imali sve te razne parole za razne stvari, ali ima li neka koja je sveobuhvatna u cijeloj priči? Da, mislim da ima. Ovako bi rekao, ali malo ću okolo pa ću doći na nju. Recimo, karbonski otisak. Ne? Dakle, ako se počne čovjek raspitivati o tome koliko je njegov karbonski otisak, imate već izvedenu aplikaciju za karbonski otisak. A kad odete na tu stranicu, ogromnim slovima piše saznajte koliko je vaše postojanje štetno za planetu. Saznajte koliko je vaše postojanje štetno za planetu. Sad zamislite koji učinak takva informacija ima u čovjeku, koliko ga praktički tjera na samoubojstvo, jer je on štetan. I tu vam je negdje začetak krilatice koja se, mislim, krije ispod svega i koja se gura ispod svih tih svih parola, svih manipulacija i uspijeva. Mi smo do nedavno imali krilaticu da je čovjek jedno slobodno biće, sloboda je bila vrijednost za koju smo se borili, da je čovjek nezavisno biće, da je suvereno biće. Sada vam se to sve gasi. Čovjek, ako je slobodan, onda može mene zaraziti, jer njegova sloboda treba prestati, jer bi on za mene mogao bi me zaraziti, mogao bi me nešto napraviti. Ne može biti nezavisan, jer ga onda sustav ne može kontrolirati, ne smije biti suveren. I agendu, odnosno krilaticu, čovjek je slobodno biće, vam mijenja, čovjek je opasno biće. Čovjek je opasan. Zato vam se, recimo, ne spominje savjest. Nigdje u medijima nećete čuti ništa o savjesti. Jer ide se u smjeru toga da ako čovjek postupa po svojoj savjesti, onda možda postupa onako kako sistem to ne želi. A ako postupa po tom načelu svoje savjesti, a ne po onome što sistem želi, onda znači da svojim ponašanjem, možda zbog toga što ne radi ono što sistem želi, je on taj koji je za mene opasan. Zato se savjest treba eliminirati. Zato se u osnovi slobodna volja treba eliminirati. Zato se provodi digitalizacija, nadzor 0.24 svih navika i čitavog našeg ponašanja, jer bi ti svojim ponašanjem mogao raditi suprotno od onoga što sistem želi, a ako radiš suprotno, onda si opasan. Onda ili me možeš zaraziti, ili možda trošiš previše goriva si potrošio pa si zagadio cijelu planetu jer si možda otišao kući autom u Vinkovce, a nije dozvoljeno da ideš do Vinkovaca, nego smiješ samo do Broda, to je ok, ali preko Broda više ne jer je previše.
Dakle, sustav želi svima normirati nekakve norme i sve izvan, to je taj sustav socijalne usklađenosti koji već postoji u Kini socijalnog ratinga, i sve izvan toga proglasiti opasnim, odnosno cijelo ljudsko ponašanje koje nije u skladu s onim što sustav normira, proglašava opasnim. I svi ljudi su jedni za druge opasni. To znači da je zapravo nama umjetna inteligencija već sada ovladala. Jer ako čovjek nema više, odnosno teže se, što Eva Harari govori, da je slobodna volja stvar koju treba eliminirati, ako postaje biće bez slobodne volje, bez svojih izbora, biće koje više ne ispituje svoju savjest, on se zapravo u ljudskom obliku već pretvara u robota. To što ćemo eventualno kasnije staviti nekakvu nanočip, to više nije bitno, on postaje robot prije svega toga, jer je svojim navikama i svojim ponašanjem zapravo od čovjeka rade jednu bezbožničku, individualiziranu robotsku strukturu koju se više ne može zvati čovjekom. To je danas ljudi koji se ponašaju kao zombi i kao roboti, vrlo teško ih se uopće može zvati ljudima. I zato se inzistira na tome, i to nažalost provode razne udruge za ljudska prava, ne, koje kažu da čovjek ne bi više trebao imati prava, jer kaže ako koristi svoja prava, onda može drugome načiniti zlo, može drugog, zaraziti, možda ima imovinu, pa će sa tom imovinom napraviti nešto što sustav ne želi. Dakle, cijela egida ide u to, čovjek je opasan i zbog toga što je opasan, da cijeli sustav treba staviti pod nadzor, ali ne tamo nekog čovjeka, nego sve nas, jer svi imamo potencijal da budemo opasni. I zato svi trebamo biti zapravo u jednom ogromnom koncentracijnom logoru. Prvi, ako se ne varam, prvi koji su izašli sa tim konceptom, naravno opet za naše dobro, dakako, je Rimski klub u vezi klimatskih promjena i globalno zatopljenje. Oni su prvotno postavili neku tezu kako je zapravo čovjek opasan. Ne možda ja prema tebi trenutno, ali indirektno da, jer ako ja zagađujem, tebe će more potopiti. Ja mislim da je krenulo još ranije. Mislim službeno. Da je bilo čak zapisan njihov onaj manifest koji je govorio direktno, ljudi su štetnočine praktički. Da, beskorisne izjelice. Ali krenulo i ranije, gledajte, recimo već je Drugi svjetski rat, gdje se cijela jedna nacija, Židovi su proglašeni vrlo slično kao što se danas sustav ponaša prema takozvanim antivakserima, se nacistički sustav ponašao prema Židovima, oni su proglašeni krivi za sve. Onda, recimo, sve je prirodno opasno, a uključujući i čovjeka je krenulo mnogo ranije, recimo, kad je Rockefeller uvodio onim Flexnerovim izvješćem sustav farmacije, to je 1910. bilo, znači prije nekih 115 godina skoro, ne, je prošlo, vam se sve prirodno proglasilo neprovjereno, štetno, a svi lijekovi, sva farmacija je prošla sve testove, to je sve sigurno dobro, a ovo što je prirodno, na čemu je čovječanstvo, cijela naturopatija, na čemu je cijelo čovječanstvo preživjelo, sve to se proglasilo kao nešto što nije znanstveno provjereno, a znanstveno znači ne postoji ništa što je znanstveno provjereno, nego je to sve kupljeno. Ne? Ja ću spomenuti jedan primjer, ima tome već 20 godina, ne? Sam se vozio zagrebačkim tramvajem i sad u parola kako se boriti protiv prehlade. I sad ispod toga je čaj i limun. I čaj i limun su prekriženi onim crvenim miksom. Crvenim miksom prekrižen čaj i limun. I pokraj toga ogromna tableta i zeleni štrih. Ne, to znači da su čaj i limun, a znamo da su čaj i limun dobri prirodni alati protiv prehlade i dobre su za, općenito za imunološko, vitamin C, za imunološko stanje organizma, to sve prirodno se miče, a uvodi se tableta koja je valjana i koja je laboratorijski provjerena, a ista stvar se događa recimo u svijetu hrane, gdje se uvodi GMO hrana koja je laboratorijski provjerena i proglašena je ok, valjanom, ali nekakav prirodna rajčica, prirodni krumpir, da im to ne smije, to nije valjano. Htio reći, možda se vrati na billboard kad dobije svoj ovaj tracker za karbonski otisak. Taj paradajz ili šta god si rekao, može se onda vrati na plakat, jer sad je sad taj će biti GMO, tako je, ali ti si Slavonac, evo ti prije 20 godina, kad smo ljudi u Slavoniji peku rakiju, ali sad više ne, možeš eventualno sitno nešto, moraš i kotao prijaviti, ispeći za svoje potrebe, a prije si mogu za sve u selu ispeći, ne, sad više se ne smije, to se ne smije. Ili recimo mnogi nekakvi običaji i tradicije seoski su se ugasili. Moraju se ugasiti jer ljudima prvo daju samoodrživost i čuvaju identitet, ali sve to treba pogasiti, onda će uvesti nekakvu veliku korporaciju koja će
umjesto tvoje rakije, imati nekakvu rakiju koja je provjerena, laboratorijski provjerena, ona je ispravna. Ova tvoja, koja se stoljećima već peče, ona više ne valja. Ali ova koju smo zatrovali, ona ti je super. Tako je recimo i hrana i sve, apsolutno sve. Znači sve prirodno se mora zamijeniti umjetnim. Sve. Tako se mora zamijeniti čovjek, tako se mijenja i klima i hrana, apsolutno sve. Nažalost. I sustav koji će preuzeti nešto neprirodno, u biti već što ti kažeš da praktički je. Jer ne može se dogoditi da nekako, gledajte, šta je tijelo javne vlasti? Tijelo javne vlasti je skupina ljudi. Znači, to skupina ljudi, realno, kad pogledamo sa stajališta ljudske vrste, nema nikakvo pravo da drugoj skupini ljudi određuju kako će se ta skupina ponašati. Gledamo ljudski, a ne institucionalno. Jednostavno nema na to pravo. Ali mi smo stvorili iluziju da ovi imaju na to pravo. I ovi naravno koriste tu iluziju. Koriste tu i da drugačija percepcija vlada, i sustav manipulacije i tu rade dobro. Ne? Nama je jako teško razbiti tu paradigmu, jer se onda moramo suočiti s tim da je zapravo povijest čovječanstva jedna velika prevara, a da bi izašli iz toga, žrtva može biti jako velika. To znači da možeš i ostati bez posla, i gladan, i bez ičega. Ne? A to je jako teško. Onda će rađe, još 5 minuta ću biti u ovom sustavu, zapravo kupujemo vlastitu smrt. I ovo što si rekao za povijest, mi doslovno trenutno živimo u vremenu gdje vidimo kako u biti povijest nastaje. Povijest, kurikularna povijest koja ulazi u knjige. Nastaje na temelju laži. Onih koji vode kolo na neki način. Jedan kroničar kad bude recimo za 10 godina pisao neku kroniku ovog vremena, ako u ovom vremenu recimo je bio malo dijete pa se tek razvija i ako želi pristupiti nekakvoj građi, onda neće imati sveobuhvatnu informaciju, imat će samo onu koja je ostala, a ostaće samo ona koja je naručitelju paše. Dakle, to će biti priča o nekakvoj velikoj pandemiji, o nevjerojatnim klimatskim promjenama, o svemu onome što sustav želi, a stvarno istinu jednostavno neće moći saznati. To znači da će tada u tom trenutku stvarati lažnu povijest. I naša povijest je u velikoj mjeri fabricirana. Mi smo sad svjedoci toga, ako se to događa sada, da se to sigurno događalo i ranije. Dakle, povijest je morala fabricirati. Novi dio, novo poglavlje povijesti mogla bi primjerice propisati, odnosno napisati nova pandemija o kojoj svi pričaju. Kako je tvoje mišljenje? Već smo se dotakli nekako stanja generalno ljudi, odnosno pučanstva ljudi, kako god. Kako misliš da kroz gotovo istu prizmu, jer mnogi jesu prozreli ovu priču, makar C priču, ali oni imaju plan ići dalje, imaju plan ponoviti to. Kako? Mislim, ja sam subjektivan sam, ali evo, kako? Nekako dosta ljudi je shvatilo, makar ako ništa da je ovo preuveličano bilo. Što ipak nekako je neki trigger, pretjerali ste, ali misliš da će tek tako opet... Ja sam uvjeren da će proći opet. Opet zato što razlikovaju prvo ljude koji su shvatili od ljudi koji su shvatili. Jer ja mislim da je jedan dio je jasna rečenica, a jedan je dio pod navodnim znacima. Ja mislim da nije shvatio onaj koji nije promijenio svoje djelovanje. A većina ljudi koji su shvatili dođu na prosvjed i nakon prosvjeda u desni džep COVID potvrda, u lijevi džep maska. Dakle, taj nije shvatio, nego da sustav uopće ne zanima šta si ti shvatio. Sustav zanima da li se ti ponašaš onako kako sustav želi ili ne. A kad se ogromna većina ponaša kako sustav želi, onda znači da ljudi u osnovi nisu shvatili. A jedino što moraš shvatiti je to da si ljudsko biće i da trebaš ostati ljudsko biće, što znači da se moraš i ponašati kao ljudsko biće. A to je vrlo teško, nekad je to vrlo teško jer kao što sam rekao, konsekvence su jako ozbiljne. Možeš ostati bez posla, možeš ostati socijalno isključen, što nije lako pregrisne. Tako da, koliko su ljudi shvatili, o tom potom koliko su shvatili. A drugo, opet će uvaliti ljude u neke nove manipulacije, u nove strahove. Nije nikakva tajna da dolaze nove pandemije. Imamo sad što radi Cepi i Gavi, gdje je novo cjepivo koje se bude pojavilo za novu pandemiju, da mora biti gotovo u roku 100 dana. To je naravno, inače cjepiva ne služe ničemu, a pogotovo takva za 100 dana, one mogu služiti samo farmakozaradi i uništavanju ljudi, ubrizgavanjem nečega što nema nikakvog smisla. Ali je važno da bude cjepivo što brže, da što brže uvedete te takozvane digitalne zdravstvene putovnice gdje ćete ljudima eliminirati prava ako nemaju... Kroz ovu povelju svjetske zdravstvene što sad pucaju na 2024. ili 5. Da. Mislim, inače je cijeli svijet u rukama tih takozvanih svjetskih organizacija, među kojima je ova svjetska zdravstvena, gdje je kroz statut, a mi smo članica svjetske zdravstvene, moramo provoditi ono što u tom statutu piše, a tamo može pisati što god ovi napišu. Ne? A svjetska zdravstvena je zapravo prijetna kompanija, jer kad ti nekom daješ 300, 400, 500 milijuna,
onda znaš da će se ponašati onako kako si ti. To je sistem javno-privatnih partnerstava, isto. Uđe korporacija u državu, da lovu za nešto, za nekakav projekt i kaže, ok, ja tebi lovu, a ti meni zakone napiši kako ja hoću, inače nema love. Pa šta vam je rekao premijer? Rekao je, ako nema digitalizacije, nema lova iz fondova. Dakle, moraš provesti ono što ja želim i za to ćeš dobiti lovu. Ako to ne provedeš, nema lova i ko te šiša, ne? Bog, ne. Njihove igre su fenomenalne iz jednog aspekta kontrole i praktički oni znaju što očekivati od očito pojedinih skupina ljudi. Oni znaju koje odgovore će dobiti, koje reakcije će dobiti u velikoj mjeri. Sad onda postavlja se ono ključno i pitanje koje se kroz svaki podcast sličnog ovog karaktera povlači. Što, kako dalje? Kako, evo, neki tvoj... Mene brine što stvaraju, to je čak jedna vrsta sadizma koju pokazuje prema ljudskoj vrsti i otvorenog prezira prema ljudima i sadizma. Mene brine što bi mogli stvoriti takozvano društvo izmučenih, gdje su ljudi izmorit će ih i ogromna inflacija, i te pandemije, i nove ove priče sa digitalizacijom, digitalnom valutom, klimatskim promjenama. Ljudi će biti bitno izmoreni, to je neminovno i bojim se da bi se moglo dogoditi to da se jedan dio ljudi kojima je jasno da se jednostavno preda, jer ga je ovo izmučio i to je razumljivo. Kad te neko muči u jednom trenutku, dosta mi je, sad neko šta bude i Bog. U tom bi trebalo bitno raditi na snaženju duha. Jer materijalno, ja sam uvjeren da će materijalna agenda ići do kraja, neće ona stati na pola, nije krenula da bi stala, ona je krenula zato da bi apsolutno sve transformirala i materijalno će stvar sigurno ići do kraja, to uopće nema dvojbe, vidimo da se sve odvija simultano, sve obuhvatno i sinhronizirano, to je jasno. I neće biti rješenja u svijetu materije, neće biti rješenja, to će biti samo privremeni bjegovi, ako se preseliš na selo ili onda živjeti u šumu, to je samo, jer svuda će doći. Agenda se zove Leave no one behind, niko ne smije ostati iza. Ne, dakle, jedini izlaz će biti u tome da se ljude dovoljno duhovno snaži, da prelome u sebi, gledaj, ja sam čovjek, ostaću čovjek i uopće me ne zanima me šta, mogu sutra umreti Bog, nebitno je, bitno je da sam ostao ljudsko biće do kraja i to je ono čega se agenda jako boji, jer se tada ljudi ne bave sistemom, nego se bave svojim životima. Ne. Mi u Hrvatskoj imamo klastere koji se razvijaju, pa su ljudi sklopili neke klastere međusobne razmjene, ti meni ovo, ja tebi ovo, ti meni ne znam, ovu vrstu hrane, ja tebi, ne znam, ovu vrstu usluge i to je dobro, ne, to je dobro gdje se stavlja sustav ne robno-novčane razmjene, nego robno-robne ili uslužno-uslužne, što je dobro, ne, tako bi trebala ljudska vrsta i funkcionirati, a to su inače modele koji su u povijesti čovječanstva vrlo malo korišteni, a zapravo su jako dobri, sistemi funkcionalnog vodstva, gdje su zapravo te vlade, to nisu vlade, nego bi trebali biti servisi koji bi služili samo koordinaciji između ljudi, tako, i ono smo svi jednakopravni, ne. Jedan mali primjer isto, Europska zajednica, odnosno Unija, se u početku zvala zajednica za ugljeni čelik. Također isto, eufemizam, mi ćemo samo malo urediti vaše trgovinske odnose, možda malo nekako čisto bilateralne, multilateralne, a u biti su na kraju ušli nam doslovno u kuću. Doći će do suda. Da, baš kad to se spomene ući će u kuću, recimo samo jedan mali plan kako kane ući u kuću je baterijska putovnica. To ti je baterijska putovnica, isto model gdje ćeš morat u svakom uređaju u stanu imati bateriju koju će biti spojena na centralni sustav koji će očitavati na kojoj temperaturi griješ svoju pećnicu, na kojoj temperaturi ti je hladnjak, koliko dugo gledaš televiziju, kad si upalio peglu, apsolutno sve. Dakle, ideja je, zato se litij jako važan, jer ta litij-ionska baterija, sve elektrificirati, sve povezati kroz baterijske putovnice i sve spojiti u centralni sustav gdje će ti svi tvoji uređaji biti nadzirani, ali ćeš i ti biti nadziran, jer ćeš ti kroz sustav, zato je važno provesti digitalnu valutu. Kad dođeš na benzinsku pumpu i hoćeš natankirati auto za 20 litara, će ti zaustaviti i reći, ali ne, sorry, ovaj mjesec samo 15. 15? Samo 15, ne možeš više, zabranjeno jer je previše karbonskog otiska bi ostavio. Doći ćeš u dućan, hoćeš kupiti, ne znam, 3 kg tjestenina, jer ti voliš tjesteninu, jedeš, jer ne. Samo da će sve će ti biti normirano, a psihotest je napravljen. Napravljen je psihotest u lockdownu, jer ako u Hrvatskoj nešto manje, ali bilo je u Hrvatskoj par dućana, ali recimo neke veće zemlje, Australija, Kina, su to imale dosta izraženo, gdje si imao veliki
dućan, veliku samoposlugu, gdje su zacrnili jedan ogroman dio dućana. Recimo, nema tekstil, nisi mogao kupiti. Čak i za bebe dude nisi mogao kupiti, jer to se smatralo ne nužnim, nego samo možeš kupiti nužno. Mogu si kupiti toalet papir, nešto sitno hrane, samo ono što ti je sustav normirao. Dakle, ljudima se tada već od novca radio model bona. Ali neće tu isto samo stvar stati, nego će biti, Filipe, ti si dobio ovaj mjesec svoju plaću. Ali pazi, Filipe, ti si dobio ovaj mjesec svoju plaću za ovaj mjesec. I to što imaš ne možeš prenijeti u idući mjesec. Dakle, nema štednje, nema akumulacije. Pri tome, Filipe, gledaj, nam je jako žao, ali inflacija će ti pojest plaću, jer recimo da u ovom trenutku tvoja plaća i robe i usluge koje trebaju su 1:1. Ali će sustav napraviti to da namjerno izazove inflaciju, što znači da će robe i usluge poskupiti znatno i tada više tvoja plaća neće moći apsorbirati robe i usluge koje tebi trebaju. To znači da ćete zapravo sve nas namjerno kompletno osiromašiti. Time nam oni pokazuju da je novac fikcija i da novac nema podlogu u ničemu jer je sve izmišljotina. I tu nas guraju taj takozvani univerzalni dohodak koji će odrediti koliko će biti i gdje će ti sve biti pokriveno, ali samo ako se ponašaš onako kako sustav to želi. Ali ne samo u materijalnom smislu takozvanog nepostojećeg novca koji će ti biti dodijeljen da bi ga koristio za ono što oni žele, nego i energetike. Jer moći ćeš jesti samo koliko ti oni propišu. Počeš piti vodu koliko ti oni kažu. Sve, apsolutno sve žele biti propisano, a ići će se tom agendom da je sve preko toga opasno za cijeli svijet. Opasno je za cijeli svijet ako ti popiješ 4 litre vode, ali ako piješ 3, to je okej. Dakle, sve žele normirati, sve kontrolirati. I usputno, još jedan eufemizam, nakon što su nas navukli na smartphone, sad je smart house, odnosno pametna kuća, jako prihvatljiv koncept. Ali biti je pametno utoliko što će ti brojati svaki udisaj, izdisaj, uz sve aparate. Evo, ja baš neki dan otvorim novine i gledam pametne stanove, ne? Prodaju se pametni stanovi u pametnim zgradama, ne? Tu će nas, to je isto taj sustav energetske učinkovitosti, ne? Dakle, zgrada mora biti energetski učinkovita da bi bila u prostoru. Kao što zgrada treba biti energetski učinkovita, to je psihotez za čovjeka. Sada i ti moraš biti energetski učinkovit, pri čemu ćemo mi propisati normu energetske učinkovitosti, jer ako nisi, ne možeš sudjelovati u društvu. I to je model socijalnog rejtinga koji postoji. Aspekt toga je Internet of Things. Tako je. I mi smo biti samo jedna stvar od svih drugih stvari. Tako je. Nema potrošač tako je, i trolač, odnosno zagađivač ili kako god. Opasnost, si rekao. Je, baš to. Zato u tebe treba staviti litijsku bateriju, nanočip i nema problema. Kontrolirat ću te cijelo vrijeme. Ne? To je ideja. Ne? I pri tome, naravno, sve za tvoje dobro. Jer ako to ne napravim, Filipe, žao mi, ali ti možeš biti opasan ako toga u tebi nema, jer mi ne znamo šta ti radiš, a možda radiš nešto suprotno od onog što sustav želi. Ako radiš suprotno od onog što sustav želi, zagađuješ cijelu planetu. Znači, ti si kriv za probleme na cijeloj planeti. I ja isto, ne? Kao što si bio kriv za zarazu. Za zarazu, naravno. Naravno, čovjeku fino nabi osjećaj krivnje, nametni mu grižnju savjesti, fino, a drugi većina, nažalost, to puši i kaže, aha, to je sad zbog njega. Uvijek će biti, sustav će, za to je potreban rat, istok-zapad. To je zbog zapada. A ne, to je zbog istoka. Ne bi mi to inače. Ne bi bilo inflacije, ne bi bilo problema sa sjevernim tokom, ali to je zbog Putina, a ne, to je zbog Bajdena. Dakle, uvijek je potreban neki krivac sa strane, a ti si inače super, ali riješit ćemo to tako da, nažalost, tebi moramo uzeti sva prava. I to je za dobro cijelog čovječanstva. Tako da rade jako dobro smišljeno, ali kažem, neće u svijetu materije biti obrane. Jednostavno neće. Moramo prebaciti čitavo svoje biće prema duhovnosti i onda se rješavamo straha, a to je jako važno i nas države strahom, i rješavamo se srama. A gle, ja sam isto popio neku priču. A gle, popio. Ja sam isto u životu bio nekad u nekim situacijama gdje nisam kužio. Ne mislim, čak u debljim, možda sam u nekim odnosima bio koji su loši. Ali onda, gle, neko vrijeme lupaš glavom u zid, i onda shvatiš, gle, čovječe, tu sam ja zabrazdio, ne, moram van iz toga, ne. Ja osobno, i ne ulazim, svako neka vjeruje što god treba vjerovati, ja sam, rekao sam ti prije u razgovoru, bio sam jako Trump, to sam u to, ja osobno iz mase razloga koje ljudi ne želi prihvatiti, nego nekako traže načine kako ih opravdati, sam ja ipak rekao, ja mislim da sam se ovdje prevario. I odstupio sam, što ne znači, opet ponavljam, da neće doći ta cijela ekipa i da, po mom mišljenju, neće prividno biti bolja, ali to je sad već neka
Da, tema, ali ti si u sebi pronašao snagu da se suočiš sa nečim što se prepozna kao nekakvu vrstu svoje, ajmo reći, krivog razmišljanja ili strampotice ili slabosti. Ali pazi, to znači da se ti dovoljno izgradio da samom sebi to priznaš. A da bi se ti to priznao, znači da si radio na sebi, iznutra si radio na sebi. A to ne možemo materijom, to moramo na nekom duhovnom razvoju. Ne? I zbog toga je važno da smo različiti. Jer ćeš ti nešto od mene naučiti, a od tebi. Pa ću ja vidjeti, gle, čekaj, ovo što Filip radi i misli, a možda nije to ne tako loše, možda tu ima nečega, možda bi ja morao preispitati neke svoje stavove, ne. Spominjem tebe, ali mislim na bilo koga drugoga, ne. Ne, tako da, dok se mi ne transformiramo iz toga da smo ljudi koji imaju svoju savjest, a svoju savjest, to je isto jako važno, to nije da mogu raditi šta god hoću, nego svoju savjest moramo uskladiti sa moralnim idealom. Za mene je to recimo Bog, za nekoga je to svijet prirodnih zakona, koji su svi nenasilni, jer u prirodni zakoni ne funkcioniraju na besmislenom nanošenju zla. Toga nema. Tako ljudska vrsta inače ne funkcionira. I ako vidim da moja savjest nije usklađena, odnosno ono što ja radim nije usklađeno sa tim moralnim idealom, onda se moram prilagoditi moralnom idealu. Ne tako razvijam svoju savjest, ne. A to je ono sve što nam kane oduzeti ako ostanemo u sebi stameni, ako ostanemo predani i tim moralnim idealima i savjesti, to je ono čega se oni jedino i boje. Jedino toga se boje, da mi ostanemo ljudi. Ne, i zato vam je recimo jako važno to što su uspostavili kontrolu s obje strane, znači i prema ovima koji su popili C priču i prema ovima koji nisu, a i ovi koji nisu bi htjeli da se svi ponašaju jednako, imaju nekakvu aktivističku dogmu. A meta su im ovi u sredini, koji bi komunicirali s obje strane, koji postavljaju pitanja i koji ne piju dogmu ni sa jedne ni sa druge strane. Zato što vam tu te ljude u sredini socijalno isključuju. Teže ćeš dobiti, ja ću recimo puno teže dobiti posao i kod nekog aktiviste koji ne dijeli mišljenja sa mnom jer me neće zaposliti, ali i kod nekoga koji u priči, C priči i projektu 19 zna da sam ja s kontra strane, recimo to tako. Ne? I onda će nas socijalno sve isključiti. To je dosta lukavo smišljeno, ali bitno da ta strana, a ta strana u tu treću grupu mogu doći i ovi iz jedne i ovi iz druge. Samo to treba u sebi prelomiti. Neko može se dogovoriti, mora u sebi ostati duhovno snažno da to prelomi. Ne? Dakle, ostati ono, ja sam čovjek i Bog. Ja sam čovjek i ostaću čovjek, nema priče. Ne, ovaj dio, da se samo vratim, ovo što si rekao kako sam promijenio neki stav u vezi nečega. Evo, konkretno, u tom slučaju nije mi se svidjela krilatica, uzmi kokice, to je samo detalj, ali uzmi kokice i gledaj. Jer sam shvatio kako se uzima potpuno uloga bilo kakva mog čega god utjecaja na svoj život, ako ništa drugo, nego lezi, odmori, sve će to riješiti svi ti koji trebaju to riješiti. To mi jednostavno je to odmaknulo od toga. Kažem, ne treba se baviti pojedinačnim ljudima, ni Trumpom, ni papom, ni to su... To sam uzeo kao prije mog izlaska iz matrice, jasno. Ali mislim da je važno prepoznati to da je vreme nekakvih vođa izvan tebe prošlo. Dakle, nema nekakvih revolucija gdje nam treba nekakav burevjesnik, nekakav veliki buntovnik, nekakav vojskovođa, nekakav Trump, nekakav, ne znam, Matija Gubec, toga nema. To se neće dogoditi. Prvo, neće se dogoditi jer nije vrijeme za to, jer vrijeme definitivno duhovnog buđenja, a drugo, to se neće dogoditi jer je u ovome važna i igra brojeva. I onih sa druge strane je bitno više je ljudi koji će biti konformisti, oportunisti, iako im je sve jasno, jer neće talasati, jer će se, mislit će, kupio sam COVID potvrdom još 3 mjeseca života. I kupovat će, ne. To je jedna vrsta ovisnosti koja se rađa u ljudima. Drugiraš ih malo po malo, na kraju ga cijelog izdragiraš da više ne može van, ne, to je ono, to je isto i sve droga tako izumljen u osnovi da ljude psihološki uvuče, ne, što dublje, ne, ovo je isto jedan oblik droge koji se pojavlja, dam ti malo i na kraju više bez mene ne možeš. Ne. Isto kao što je moguće jedan oblik droge, situacija gdje sad imamo djelatnike čistoće zagrebačke koji su postali preko noći, makar neki dio, da ne ispadne da generaliziram, forenzičari. Da. Po meni to je gotovo isto kao i bilo ko je rekao, ide ti maska, stavi masku. I sad oni imaju moć kazniti. Kao što su i neki, bilo koji blagajnica, šta god su imale moć, ne možda kazniti, ali reći ti gdje ti je nešto što moraš imati, a ja ti smijem reći da to moraš imati. Tako sad ovaj kopa po smeću i kaže... Da, tu je pitanje čovjekove granice, gdje će staviti barijeru i sam kaže tom nekom nadređenom ili sustavu, gledaj, ja ovo neću raditi. Ne. Ovo ja smatram, ne znam, neprimjerenim, ponižavajućim, ja to neću raditi. Kao što taj može odbiti, jer u ljudski je faktor taj koji odbija, tako i portir neki mogu reći, gledaj, ovu ženu neću ne pustiti na posao, liječnicu koja nema nekakvu glupu potvrdu ili masku ili nešto što se ne, nego
Ta žena je ok žena i ona radi dobar svoj posao, ona je dobra liječnica i pustit ću je na posao. Ne? Dakle, moramo sami postavljati sve te granice. Ne? A ovo je, inače, sve što se događa je jako važno, to sam govorio o tom stvaranju društva izmučenih, ljude maksimalno poniziti. Dakle, ovi ljude se ponižava jadne, ne kao što se ljude ponižava, pazite, vi kad imate masku, to znači da cijelo vrijeme udišete vlastiti otrov. Dakle, kad udišete vlastiti otrov se inače baca u nekakvo WC, ne. Dakle, čovjeka su pretvorili u skladište, u WC su ga praktički pretvorili, ne. Jer ono što je otpad ide u otpadne vode, ide negdje gdje u sanitarije nekakve, a ovako fino otpad ponovo nazad u tebe, ne. Dakle, to je ono, sadizam i ponižavanje zapanjujuće, ne. Jednu smo stvar zaboravili po pitanju ponižavanja, makar ja to tako gledam, htio bi čuti naravno tvoje mišljenje, kukci, hrana. Da, to je... Novotarija u Europskoj uniji. Da, to je isto, kao veliki reset traži promjenu svega, što znači i promjenu hrane. Dakle, više nema hrane na koju smo navikli, nego mora doći nova hrana, a to je jako dobro smišljen plan, jer ostvaruje se nekoliko ciljeva sa tim planom. Jedan od važnih ciljeva je eliminacija poljoprivrede i poljoprivredne proizvodnje. Možemo se sjetiti, recimo, prije 7-8 mjeseci u Nizozemskoj bio ogroman prosvjed poljoprivrednika, jer je nizozemska vlada praktički zabranila da se bave poljoprivredom. Maksimalno onemogućila. Težnje je eliminirati poljoprivredu, jer ako čovjek, osim one poljoprivrede koja je kontrolirana, to će biti GMO poljoprivreda, to je jedino, ali nekakva samoodrživa poljoprivreda, nju treba eliminirati, jer je onda čovjek postaje nezavisan, nije ideja sustava da čovjek bude nezavisan i samoodrživ i to sve treba pogasiti. Zato je recimo isto jako dobro došao rat u Ukrajini, jer Ukrajina je velika izvoznica žitarica i sad, nažalost, nema žitarica, a moramo na kukce, znaš, nemamo čega raditi. Imamo alternativu. Dakle, sustav veliki reset uključuje promjenu svega, svih navika, svih paradigmi, svega, što znači i promjenu sustava hrane, gdje se žitarice mijenjaju kukcima. Ne? Druga stvar koja je jako važna, sve se događa simultano i sinhronizirano. Apsolutno sve. Ništa nije nepovezano. Iako to djeluju kao fenomeni koji su odvojeni, svi fenomeni su spojeni. Dakle, sad možemo vidjeti da se Europa nakrcala migrantima iz daleke Azije. Migranti iz daleke Azije na svom jelovniku imaju kukce. Oni imaju kukce, to su ljudi u Afganistanu, Pakistanu, Nepalu, su ljudi koji jedu kukce na svom meniju. Dakle, sad kako ste uveli migrante u Europu, tako ćete uvesti hranu migranata u Europu. I to napravite jedno i drugo smišljeno, sinhronizirano i namjerno, jer kada ti ljudi dođu u Europu, oni se realno osjećaju ipak kao stranci, bez obzira došao u Hrvatsku ili u Njemačku, on se ipak osjeća kao stranac, to je on na neki način građanin drugog reda. Ali ćete i Evropljani napraviti građanima drugog reda tako što ćete na europske jelovnike maknuti europske jelovnike i uvesti jelovnik migranata. Tako ćete ljudima, Evropljanima, oduzeti njihove običaje i oduzeti njihov kulturni identitet koji se odnosi i na hranu, jer jelovnik je dio kulturnog identiteta. Malo ih poniziti. I poniziti ih, tako da vam je cilj sve pretvoriti u građane drugog reda. Jer sad se ovi osjećaju u Europi kao građani drugog reda jer su došli na tuđi kontinent, a Evropljani se počinju u svom gradu, u svojoj zemlji osjećati kao građani drugog reda. Prvo kad vide koliko migranata ima, jer kad uđeš u zagrebački tramvaj, njih je skoro više nego nas, i drugo, jer je njihova tradicija i njihov običaj dobio prvenstvo pred našim. To se recimo događa, evo recimo primjer i potres koji se dogodio na Baniji, gdje se ništa nije završilo, ali Ukrajinac koji dođe ovdje, mu se plati hotelski smještaj. Dakle, naše se mora eliminirati, ovo se mora dovesti i sve izmiješati. I treća stvar sa kukcima je, dakle, imamo tu gašenje poljoprivredne proizvodnje, drugo je to ponižavanje i pretvaranje ljudi u građane drugog reda, i treće je, dakle, nama je to jako teško prihvatiti, ali cilj je nas eliminirati. Dakle, cilj je depopulacija i eugenika, da ostane samo ono što će biti maksimalno kontrolirano, ostalo treba istrijebiti jer nas je previše po parametrima te uske skupine ljudi. Zašto bi oni dijelili prirodne ljepote planete sa ljudima kad je bolje ljude eliminirati? Dakle, opet kažem, nije novo, to jer i u carstva tako funkcioniraju. Drugo carstvo eliminirati. A kako će nas eliminirati? Dakle, i pogledajte nebo je zatrovano, voda je zatrovana,
tlo je zatrovano, voće i povrće je zatrovano, sve je zatrovano, ovi što se pucaju u to s tim pripravcima, to je sve zatrovano, unutra je žive timerosala, svega, adjuvansa, koliko god hoćeš, čak i da je pripravak namijenjen tome, prepun je otrova. Znači sve je zatrovano, moraš tako i hranu zatrovati. Sad ako povećaš koncentraciju otrova u hrani, a hrana je prepuna kancerogenih tvari i pesticida već sada, ako znatno povećaš, a želiš ljude potamaniti i preko hrane, onda će voće i povrće reagirati vidljivo, jer izmijenit će oblik puno ranije i vidit će se da je otrovano. A težnja je sve otrovati što prije. Ali ako kukce potruješ, onda kukac neće reagirati tako brzo kao što reagira voće i povrće. Sjetimo se da su žohari preživjeli sve civilizacije. Dakle, kukac ima mogućnost asimilacije toksina nemjerljivo veću od voća i povrća. Kukac ima, Fukushima, kukci su ostali, sve je nestalo, kukci su ostali. Kukac ima mogućnost asimilacije radioaktivnog zračenja bitno veću. Dakle, kukce možeš trovat i zračiti bitno više, s time ćeš napraviti kukca koji je maksimalno potrovan i ozračen i onda ćeš od njega napraviti žitaricu i onda ćeš čovjeku uvaliti to što je 50 puta štetnije od one žitarice koja, iako u sebi ima pesticida i kancerogenih tvari, je zapravo puno zdravije od ovoga što nam se uvadilo. Jako vole multitasking. Sve. I trovanje, i ovo, i ono. Sve ide spojeno, sve ide sinhronizirano i sve ide smišljeno. Ovo je izuzetno dugo, ovakva mega projekcija ne može napraviti bez tisućama godina smišljenog plana. To je jasno. Ne? I sad baš kad sam spomenuo taj potres isto, to je stvarno nevjerojatno da evo 2,5 godine potresa na Baniji, 3 u Zagrebu. Praktički na Baniji jednoj nije napravljeno apsolutno ništa, u Zagrebu nešto malo, a to se radi samo zbog kozmetike i PR-a prema vana, ne zbog ljubavi za gradom. A s druge strane, migranti dobiju sve dokumente u jednom danu, dobije radno mjesto u jednom danu. Imate ljude za taksi, recimo, licencu. Moj kolega koji želi položiti taksi licencu mora znat tečno hrvatski jezik, mora znat grad na pamet, a dolazi ovaj koji ne zna hrvatski i vozi preko GPS-a, ali on vozi. Dakle, sve mu je dano, ovome je plaćen smještaj. Kakve šanse ima naš čovjek ostati u našoj državi kad se njega u njegovoj državi pravi građanin drugog reda, a ovoga se i daju mu se veći benefiti, ne? I besramna retorika od konkretno neki dan, kad su stigle nove ove mjere prehrambene i tako dalje, stigle su mjere i za umirovljenike kao pomoć jednokratna. Najveća je 160 eura. I onda sad razmišljam, spomenute izbjeglice primaju mjesečne primanja. Da, ili im je plaćen smještaj i posao im je nađen. I s tim da od cijelog paketa koji je 1.700.000.000, ne znam odakle, eura, ali okej, 4% je za umirovljenike koji znamo kako žive u Hrvatskoj. Da. A premijer je istaknuo kako upravo zbog njihove velike brige su ove mjere. Dali su im 4%, a po tek pukoj statistici 1/3 Hrvatske su umirovljenici. Oko 1.200.000-300.000. Da, poniženje. Je, apsolutno poniženje, ali baš kad se spomenuo te migrante, ja sam naveo ova 3 vidljiva cilja danas, koji su, mislim, vidljivi. To poniženje, ta radijacija koja dolazi i trovanje preko kukaca i mijenjanje, rušenje poljoprivredne proizvodnje, ali mislim da će doći 4. On trenutno nije vidljiv. A 4. je taj kako će ići agenda dalje i dolazit će do nemira, dolazit će do socijalnih nemira. I ja sam uvjeren u to da je pitanje dana kada će se u hrvatske policijske snage primati migranti. Jer kad dođe do nemira, onda ćete imati policajca koji je susjed svojem susjedu koji je na prosvjedu i na nemiru. I on neće tući svog susjeda. Neće ga na njemu nekakve mjere represije zbog toga što ga razumije i zna, a istovremeno će i taj policajac biti u istom problemu. Ali kad staviš migranta na mjesto policajca, on će ga istom burati kako god hoće, normalno, jer ga ne zanima, ne zanima ga... Apsolutno nikakva ni empatija, ni simpatija prema... Nema ničega, nema spone, jasno. Nema nikakve spone. To ti se recimo događa već u Sjedinjenim državama, gdje su Sjedinjene države pune policajaca koji su Meksikanci ili Portorikanci. Uvukli su meleze, Portorikance i Meksikance u svoj represivni sustav i onda kad se dogodi neki nemir, onda će poslati tako da batinaju Meksikanci i Portorikanci, njih ne. To će se neminovno dogoditi ovdje. Ja sam uvjeren u to da je pitanje dana kada će neki od migranata biti. Pa i ekonomisti sa ekonomskog foruma koji ne govori o ekonomiji
je rekao pripremite se, odnosno njihov Švabo je rekao pripremite se za ljući svijet, to su njegove riječi, odnosno za ljuti svijet, na način kako će ljudi, ovo što ti govoriš, neminovno da će doći do kuhanja. Da. I onda ti je puno lakše zaposliti nekog migranta, jer ovdje imaš, znaš, možda, ja ti znam istinitu priču s jednog prosvjeda u Zagrebu. Šeće mi pored mene policajac, šeće i sad razgovaramo i kaže mi policajac, kaže, ma znaš šta, pa neću ja vama ništa, pa moja žena je tu među vama. Znači on neće naravno na svoju ženu ili na neke ljude, ali migrant, što njega uopće ne zanima, ne? On će napraviti ovo što mu ovaj kaže, da zaradi svoju plaću i ono, baš ga briga, ne? I sad pazi koji je to, po mom mišljenju, kad pričamo, sad smo pričali o poniženju, rat koji smo nesretni imali 90-ih, domovinski. Za čeg su ti ljudi, ako sad gledamo iz ove perspektive, za čeg su dali život, zdravlje i što god? Da, to je, u Europi sigurno je naša priča najpotresnija i najtužnija i na nama se to najviše manifestira, jer mene je zgrozila izjava Božinevićeva negdje početkom siječnja, kad smo ušli u šengenski prostor i kad smo uveli euro, ne, koji je rekao da je sad ostvaren hrvatski vjekovni san. I to kaže na desno orijentiranom podcastu. Kaže, sad smo ostvarili hrvatski vjekovni san. Pa čekaj, hrvatski vjekovni san nije Brisel. Ali to je isto model utiskivanja u svijest. Model manipulacije, će ljudi početi to percipirati. Kao sad smo se mi integrirali, to je bio naš san. Ali vratimo vrijeme malo unazad. Pa nije od stoljeća 7. gdje smo mi pevali pjesmu o Briselu. Ne, nego o našoj... Pa ne, osnovna škola, ja se dobro sjećam što smo mi učili, što je naš tisućljetni san. Naravno, ne. Odjednom se promijenio, oni dali su aneks tom. Da, to je... REM faza. Da. Tako da, to je isto jedan oblik manipulacije ljudskom sviješću, gdje se stvarni konstrukt mijenja, izvlači se van i ubacuje se lažni i taj lažni postaje stvarni. To je kao ovaj sistem informacije o kojem sam govorio, samo jednu informaciju, jer nebitno je, i to je jako važno, nije bitno da li je informacija lažna ili istinita, bitno je samo da ima smisla. I onda si čovjek stvori smisleni konstrukt, a laž ili istina su u drugom planu, a sustavu nije u interesu istina, jer bi onda pustio i druge informacije i rasprave, nego utisnemo ono što želi, samo da ima nekakvog smisla. Ti si borac protiv koronavirusa, ostani odgovoran, super, mi svi brinemo o tebi, ti se ponašaj kako hoće, sve će biti u redu. Za 2 tjedna sve riješeno. A ako nije, susjed je kriv. Ne ti. Ti si super. Ti si super, ne, susjed je kriv. Ne. I to tako da je uvijek one sa strane jako dobro došao. Neprijatelj uvijek jako dobro došao. Ne. Tako da rade dobro. Ne. Ne znam koliko, izgubio sam pojam o vremenu, iskreno koliko pričamo. Imaš li neku još možda temu koju si htio otvoriti, neki zaključak, evo što god, slobodno? Pa mogu reći neka svoja zapažanja još, recimo, dakle, ja u ovome nemam straha i mislim da je dobro da se ljudi oslobode straha, jer stvarno ono, kako se kaže, ta istina oslobađa, znamo gdje živimo, znamo šta se provodi, ne zamaram se, jer znam jako puno tih namjera, planova već godinama, i sve mi je to više manje i očekivano, ali ne zamaram se toliko time, ja nisam opterećen, živim najnormalnije i zadovoljan sam i svojim socijalnim životom i odnosima i svime tim živim životom čovjeka i to me rasterećuje, prolazim kroz život radosno, uopće me ne zanima što oni rade, meni je bitno ono što ja radim, to mi je iznad svega. Ne? Ali sam primijetio jedan zanimljiv fenomen, a to je da su mizantropi postali filantropi, a filantropi mizantropi. To recimo vidim u odnosu najteže onog čovjeka kojeg ćete najteže slomiti, čovjek koji je sam. Samce je najteže slomiti, jer su to ljudi koji su oslonjeni na sebe i puno su manje podložni utjecaju vanjskih okolnosti i nekih vanjskih uslova. Ljudi koji su u zajednicama, u društveni, koji vole kontakte, takozvani društvenjaci, koji se definiraju kao filantropi, su vam puno više ovisni o polju, dok samac nije ovisan o polju. Onda kad plasirate neku takvu informaciju, kao što je ova C priča i projekt, onda će vam ovaj samac ostati dovoljno snažan da te vanjske uslove ne uzme kao stvarnost, nego da ih kritički promotira, jer se on navikao sam za sebe boriti. A ovaj ne, ovaj je puno više ovisniji o polju, ne samo što će puno više progutati tu priču, nego će kad se proguta ta priča dogoditi to da ono društvo za kojim je težio u budućnosti smatra opasnim. Ne. A ovaj samac koji nije progutao priču će se zapravo zalagati i za ovoga koji je progutao priču i za cijelo društvo, iako je do tada možda živio u uvjerenju da on baš i ne voli ljude, a zapravo se počinje pokazivati da su ti ljudi počeli voljeti ljude, a ovaj koji se deklarirao kao da voli ljude, neće niti svoj mami i tati otići na posjet jer je to zabranjeno. Događa se to da će svoje dijete
testirati nekakvim besmislicama i zatvoriti ga. I svoje dijete će doživjeti kao opasno i zatvoriti ga sama u sobu, iako dijete to nije ništa. Ne? I takve stvari, dakle, počet će se ponašati prema ljudima mizantropski, a taj koji je bio filantrop, društvenjak, a ovaj koji je bio samac, koji se deklarirao kao, recimo, mizantrop i zapravo postaje filantrop. Dakle, se tu promijenila paradigma, ne? To mi je zanimljivo za promotriti, ne? Da. Velimire, puno ti hvala. Hvala tebi. Evo, bilo mi je jako ugodno, iako su teme teške, ali meni je drago otvoreno pričati, evo, o svim ovim stvarima i uvijek podijeliti neko mišljenje s tobom i čuti normalno tvoje mišljenje. Dragi ljudi, evo, nadam se da je vama proletilo isto ovo vrijeme. Stavite like, stavite neki komentar ako imate neko pitanje ili tek komentar. Pretplatite se ako niste, ne košta vas ništa, a do nekog, evo, sljedećeg susreta. Velimire, puno ti hvala još jednom i ništa drugo, dragi ljudi, vidimo se. Hvala tebi i svim gledateljima, ne? Što god komentirali. Svako dobro, ljudi, pozdrav.